Dakle, u redu. Pozdravljam vas sve na početku ove nove moje druge radionice posvećene arapskoj kulturi. Kao što znate, ja sam, kao što ste mogli već imati upoznati, ja sam Edin Muftić i trenutno sam, a to će biti posebno važno u ovoj radionici, zaposlenik Saske akademije znanosti. Saska akademija znanosti u Leipzigu, što je ova lijepa zgrada koju vidite na slici, ima među svojim brojnim projektima i jedan arabistički projekt. Taj arabistički projekt zove se Biblioteka Arabika, Neue Geschichte der arabischen Literatur. Dakle, nova, ono što mi radimo, mi na ovom projektu iza ovog imena se krije jedan vrlo zanimljiv i nov projekt, kakav se do sada u arabistici nije vidio, a ne samo i u Njemačkoj, ali i u principu izvan njemačkih granica, a to je u principu jedan novi pokušaj pisanja arapske književnosti, odnosno kako bi neki rekli, kao što je prvi pokušaj sinteze arapske književnosti više od 100 godina učinio Karl Brockelmann, mi danas pokušavamo na osnovu novih izvora, novih pronađenih rukopisa, njihove analize, ponovno napisati, po drugi put napisati povijest arapske književnosti kroz neka nova gledišta sa svim novim saznanjima teorije književnosti, povijesti književnosti itd. Ono također što je prilično, što je još, evo jedna, još jedna sliku na kojoj nas možete vidjeti, dakle to su prva voditeljica projekta profesorica Verena Klem i profesorica Štefani Brinkman. I tu smo dakle i mi, naš informatičar Thomas Efea, Daniel Kinic i Boris Librenc, kao i ja. Dakle, evo jedan, i moja kolegica doktoranica, naravno, Nadine Luer. Dakle, dvoje nas je doktoranata na ovom projektu. Ukupno nas smo evo jedan tim od 7 ljudi, vrlo, dakle, svaki ima neke svoje sferu interesa, neke svoje specifičnosti unutar arabistike, ali evo ga, spojeni smo zajedno na ovom projektu. Što mi dakle radimo? Mi se u principu bavimo više takozvanim postklasičnim periodom arapske književnosti, dakle onim periodom od 13. do 19. stoljeća, da tako kažemo, i to prvenstveno zahvaljujući jednom novom gledanju na povijest arapske književnosti koji je pokrenuo, recimo, nije on pokrenuo, dakako, ali jedan od danas glavnih autoriteta u tom pitanju je veliki njemački arabist Thomas Bauer. Thomas Bauer je prije nekoliko godina objavio jednu vrlo zanimljivu knjigu, jednu vrlo kratku knjigu koja je pisana, dakle, za opću publiku i može ju zaista i ne stručnjaci ju tu knjigu uzeti i pročitati. Warum es kein islamisches Mittelalter gab? Das Erbe der Antike und der Orient. Dakle, zašto u principu ne postoji islamski srednji vijek? Zašto periodizacija koju mi imamo u europskoj, jednoj eurocentričnoj perspektivi, dakle, da postoji velika antika i onda postoji buđenje te antike, a to je europski humanizam i renesansa. A da je onih 10 stoljeća između njih predstavljeno ono što nazivamo srednjim vijekom i što često nepravedno kao smatramo kao jedan period intelektualnog propadanja, sterilnosti, utjecaja dominacije iracionalnog nad racionalnim itd. Dakle, neki period koji se često, kojim se često daju nekakvi ružni epiteti, zato što se smatra da je ne gleda se kao jedan kontinuitet, nego se gleda kao na jednu veličanstvenu antiku i onda buđenje tog interesa za antiku u europskom humanizmu i onda je ovo što je između jedan srednji vijek. E, čak i ukoliko smo već baždareni svi po toj podjeli i na neki način svi razmišljamo u tim kontekstima, pa imamo stari vijek, srednji vijek i novi vijek, a ne možemo to transponirati na druge civilizacije. Dakle, ne možemo reći da druge civilizacije imaju svoje srednje vijekove, da je poput islamske civilizacije ili velikih drugih civilizacija Euroazije, poput kineske i tako dalje. Dakle, oni imaju svoje specifične neke srednje vijekove. Pogotovo je to Thomas Bauer
u svojoj knjizi vrlo, i u drugim svojim radovima, ali prvenstveno u ovoj svojoj zadnjoj sintezi, dakle zašto ne postoji islamski srednji vijek, htio je prikazati da je u principu smještanje te u, dakle, razumijevanje tog, smještanje toga unutar kompleksa europskog srednjeg vijeka je u principu nije mudro, jer islamska civilizacija u svim svojim elementima koji čine ima jedan svoj razvoj koji dakle ne poznaje šta je srednji vijek, pogotovo zato što je to profesor Thomas Bauer i se prvenstveno bavi između ostaloga se bavi puno mameličkim periodom, dakle jednim periodom koji se smatra, koji većina zapadnih arabista smatraju, a i ne samo zapadnih arabista, nego i Arapa samih, smatraju jednim periodom propadanja, jednim periodom intelektualnog sterilnosti, kada ne nastaju novi žanrovi, nova velika autentična djela, nego se u principu kopiraju stari autori, stari slijede neki stari uzori i u principu ne stvara se puno toga novog. To najbolje dokazuje jedna epizoda iz kojom je on započeo, jedan profesor Thomas Bauer, jedan svoj članak, kad je rekao da se jednom našao u jednoj arapskoj zemlji koju nije imenovao, u jednoj knjižnici u gradu u toj zemlji, i zatražio jedan rukopis iz mamelučkog perioda. Kada ga je radnatelj, odnosno čovjek koji je bio zaposlen u toj knjižnici, onako pitao šta će mu neki rukopis iz mamelučkog perioda, kad je to jedan period koji nije intelektualno stvorio puno toga, gdje se u principu samo nekakve pohvalnice poslaniku i nekakva bezvezna književnost u to vrijeme pisala, a kad i navodno je uzeo pročitao prvih par rečenica rukopisa i rekao koliko je to daleko od Mutanabija, dakle koliko je to daleko od nekih vrhunaca arapske kulture. Dakle, i Arapi su dolekle pod utjecajem zapadne te neke periodizacije shvatili da postoji neki postklasični period, dakle period nekakve intelektualnog propadanja. O tome da li to zaista tako postoji, bit će malo više riječi na samom kraju naše radionice u nedjelju, a ono što ćemo se ipak više baviti ovdje će biti taj klasični period. Na kraju ćemo jednostavno pokušavati odgovoriti na pitanje postoji li taj postklasični period ili su to samo nekakve arbitrane ocjene koje mi koristimo. Kada koristimo pridjeve, kao prvo etnonim Arapi, pa onda pridjeve arapski ili bilo koju varijantu toga, o čemu mi zapravo govorimo? Mi u stvari govorimo o, kada govorimo o političkoj, modernoj nekakvoj političkoj nomenklaturi, govorimo o onome što se općenito nazivaju arapske zemlje, odnosno arapski svijet. Koji je u principu zajednički nazivnik, da su to zemlje u kojima je službeni jezik arapski jezik, dakle u kojima se, iako se govori različiti dijalekti tog jezika, jezični standard je identičan, i za koje se obično enciklopedijski kaže da povezuju, dakle, zajednički jezik i neki elementi zajedničke kulture. Kada govorimo o Arapima, dakle, svjesni smo da ne govorimo o nečemu što je ipak malo drugčije od nekakvih drugih skupina koje su ipak, u kojima je jača ova etnička komponenta. Ovdje toliko nije ona naglašena, već zbog same činjenice da je riječ kada kažemo Arapi, u stvari mi više govorimo o jednoj jezičnoj, odnosno etnojezičnoj skupini. Kada bismo tražili njene korijene, imala vrlo različite korijene, koju povezuje to da su kroz jedan dugi historijski period koji je počeo još prije 7. stoljeća, onda je u 7. stoljeću poprimio eksponencijalni rast, i onda kroz prvim tim stoljećima islama poprimio kroz jedan proces koji nazivamo arabizacijom, je jezično arabiziran i poprimio neke elemente zajedničke kulture.
u svi te različiti kraje arapskog svijeta naravno imaju svoj civilizacijski, imaju svoje u većini slučajeva starije civilizacijske temelje koji su predarapski i koji nisu jednostavno nestali, nego ih je arapstvo kao jedna posljednja civilizacija koja je tu nastupila, jednostavno nekada na neki način zasvodila i koja je neke od tih elemenata uklopila u sebe. Dakle, tu su uključene civilizacije drevne Mezopotamije, drevnog Levanta, drevnog Egipta, drevne Sjeverne Afrike, koje su kroz stoljeća arabizirane i koje su postali formativni elementi onog što razvijamo klasična arapsko-islamska civilizacija. Dakle, ovo što vidite naravno je ono što nazivamo danas arapskim zemljama ili arapskim državama, povezani u političku organizaciju poznatu kao Arapska liga, osnovana 1445. koja je po neki način pokušala biti arapska verzija UN-a, jer je UN osnovan iste godine, i na neki način koordinirati politički te arapske zemlje koje naravno imaju svaka svoju politiku, koje se često vrlo redovito ne slaže sa politikom onih drugih zemalja, često međusobno i ratuju i tako to i biva. Ako bismo uzeli fizičku kartu ovog područja, vidjeli bi da je u stvari riječ o ogromnom području. Riječ je o području koje geografski obuhvaća prostor od otprilike 35. paralele sjeverne geografske širine do ukoliko bi smo uzeli dakle kao najjužniju točku Somaliju, do otprilike gotovo pa ekvatora. I ukoliko govorimo o geografskoj dužini, pokriva prostor do otprilike 20. meridijana zapadne geografske dužine do otprilike 60. meridijana istočne geografske dužine. Dakle, riječ je o geografski ogromnom prostoru koji čak i geomorfološki ne čini u stvari jednu cjelinu. Zašto? Zato što ga presjecaju rijeke. Kao prvo tu imamo dolinu Nila koja u principu se prostire od samog srca Afrike pa do naravno Mediterana i čitav niz drugih rijeka na istoku, naravno imamo među riječi Eufrata i Tigrisa i čitav niz planinskih lanaca koji čine prirodne barijere između ovih manjih cjelina koje čine ono što nazivamo arapski svijet. Dakle, riječ je o vrlo raznolikom prostoru čije stanovništvo raznoliko i u rasnom i u svakom drugom smislu, ali koje je činjenicom da je kroz jedan dugi historijski period arabizirano, prvo jezično, onda i kulturno, čini danas jednu, da tako kažemo, jednu jezičnu i možemo reći jednu kulturnu cjelinu. I riječ je o jednom osjećaju koji je vrlo snažan, iako je danas arapski, ono što se naziva panarabizmom, odnosno arapskim nacionalizmom, u jednoj, možemo otvoreno reći, silaznoj putanji i on je od onih svoje zlatne ere koje je imao sredinom 20. stoljeća jako pao i Arape danas u principu ideje nekakvog panarapskog združivanja su danas vrlo na klimavim nogama. Čini se da postoji neki stupanj zajedništva koje osjećaju ti ljudi, neki smisao, neki osjećaj za solidarnost, neki osjećaj za da oni svi čine u stvari jednu cjelinu i da neovisno čak i o vjerskim razlikama, jer su pripadnici različitih vjera i denominacija unutar tih vjera, postoji određeni kulturni milje i određeni kulturni univerzum unutar kojeg oni stvaraju. Što je to omogućilo? To je kao prvo omogućilo jedan jezik. Taj jezik je arapski jezik. Sa vjerske dimenzije, za pripadnike jedne od najvećih svjetskih religija islama, on je izniman jezik, on je gospodar jezika, on je jezik na kojem je časni Kur'an, dakle čija je njegova teofanijska stvarnost takva da je on postojao zajedno sa Bogom, dakle na onome što muslimani nazivaju očuvanom pločom, u jednoj izvanvremenskoj dimenziji, u jednom trenutku postao vremenski. Postaje vremenski u onom trenutku
kada je kroz 23 godine, kako je to naravno stvarno sa islamskom teologijom, kroz 23 godine poslanstva poslanik Muhammed na tom jeziku, kojeg sam Kur'an zove jasni arapski jezik, poprimio ono što muslimani, smatraju posljednjom Božjom objavom. Dakle, onom objavom koja je nastupila i koja nakon onih, tako što je i došlo do iskrivljenja ranijih Božjih objava i koja će kao takav je posljednja i nakon koje neće doći nove objave. Dakle, iako su sami muslimani do neslučajnih dimenzija razvili jezične discipline, iako je njima samima bilo puno čak i dalje su išće toma od recimo Grka ili Indijaca, koji su također veliki bili jezičari. Nitko kao Arapi nije, kad kažem Arapi, govorimo o svim onima koji su djelovali u tom koji su pisali na tom jeziku i djelovali unutar civilizacije koja je arapski bio Medi, a tu su dakle većinom bili Perzijanci, ali i brojni drugi narodi koji su primili islam u tom periodu. Iako nitko poput njih nije filološki se bavio tim jezikom, iako su Arapi znali da i kuranski jezik nije, da je on imao svoje prethodnike. Iako su recimo znali, i to postoje brojni primjeri iz ranih arapskih gramatičara, jer su oni poznavali da postoje i srodni jezici, i pogotovo oni koji su poznali recimo drevne jezike Južne Arabije, iako su znali da je na primjer jezik Himjara, drevnog južnoarabijskog kraljevstva, drukčiji od onog jezika koji je kuranski, da ako kažemo arapski, možemo nazivati predklasičnim, koji će onda dati klasični arapski jezik. Činjenica da su oni smatrali da arapski jezik posjeduje jednu gotovo pa metafizičku dimenziju s kojom se ne može usporediti niti jedan drugi jezik. Činjenica da su se tako prema tom jeziku odnosili i da je upravo jedan gotovo pa pobožni odnos koji su oni imali prema arapskom jeziku omogućio civilizacijsku unifikaciju tog golemog područja, gdje je u principu svatko koji je želio postati, bilo da je želio primiti islam, bilo da je želio djelovati u administraciji ili biti dio jedne kulturne elite tog carstva, morao svladati taj jezik. I naravno, to je došlo do normiranja tog jezičnog standarda, do kojinizacije čitavog prostora i tako je s vremenom taj jezik postao u principu i jezik, materni jezik tog golemog područja, dakle jezik koji u svojim različitim dijalektima ujedinjuje prostor od Atlantika do Arapskog zaljeva, a također i lingua franca čitave islamske civilizacije. Čak i ako se odmaknemo iz ove sfere koja je metafizička, koja je povezana sa islamom kao vjerom, činjenica da je civilizacijski doprinos arapskog jezika se može usporediti samo sa još nekoliko jezika u povijesti. To su recimo, kao što vidite ovdje, uzeo sam par primjera sa rukopisa, dakle grčki jezik, latinski jezik ili sanskrit. Tu, iako naravno postoje još brojni drugi jezici koji su imali ogroman doprinos u civilizaciji, poput perzijskog ili kineskog. Činjenica je, i nekih drugih naravno jezika, činjenica je da ako bismo dijahronijski gledali, možda su ova četiri jezika, dakle grčki, latinski, sanskrit i arapski, daleko najveći utjecaj imali na razvoj ljudske civilizacije. I na generalno da su to jezici na kojima su napisana neka od najvećih djela i koji su u principu, kažem, civilizacijski djelovali više od bilo kojih drugih jezika. Dakle, arapski jezik je jedna od trajne baština čovječanstva i to je jezik na kojem su u proteklih 14 stoljeća nastalo toliko velikih djela da se, kažem, sa malo kojim jezikom na svijetu može usporediti. Kada dolazimo do kada smo postavili neko pitanje tko su, dakle, kad smo razjasnili da postoji taj etnonim Arapi iz kojeg je onda izveden i pridjev arapski, onda naravno moramo se postaviti pitanje tko su uopće oni i odakle potiču i kako su se uopće pojavili u povijesti i kako su od svog prvog početnog pojavljivanja djelovali na povijest. Dakle, prvo postavljamo pitanje kada i gdje. Kada bismo promatrali prostor koji nazivamo pradomovinom,
Arapa i generalno pradomovinom iz koje onog što nazivamo, mada prilično pogrešno, semitskim narodima, jer u principu bolje vjerujem da to koristimo isključivo kao lingvistički termin, govorimo vjerojatno o području arapskog poluotoka. Arapski poluotok je ono što se na arapskom naziva Jaziratul Arab, dakle otok, arapski otok, ili jednostavno Al Jazira, odnosno otok. Zašto je to tako? Zato što je riječ o prostoru koji, iako geografski je poluotok, u stvari je po svemu otok. On je otok po činjenici da sa tri strane ga oblakuje more, na zapadu Crveno more, na istoku Arapski ili Perzijski zaljev, a na jugu Indijski ocean, Arapsko more, kao dio Indijskog oceana. A na sjeveru, također njegova granica je more, ali to nije more vode, nego je to more pjeska, budući da su na sjeveru njegove geografske granice dvije pustinje, sirijska i iračka pustinja, koje opet na neki način djeluju kao nekakva brana. Govorimo o prostoru koji je bilo na neki način se nalazilo između velikih civilizacija, pa tako na sjeveru imamo ono što nazivamo podnim polumjesecom. Dakle, prostorom koji u principu ima dva krila. Desno krilo čini ono što nazivamo međuriječje, dvije velike rijeke Eufrata i Tigrisa, a na zapadu ga čini Levant, odnosno velika Sirija, dakle prostor koji oplakuje istočne obale, koji oplakuje istočni Mediteran. Kao što samo ime kaže, plodni polumjesec je plodan i on je u principu, iako je u principu ga vezujemo uz njega pojavu prve civilizacije. Iako je prva civilizacija su u principu nastale na nešto malo višim nadmorskim visinama, činjenica da upravo uz plodne doline Mezopotamije, a također i područje Levanta, vezujemo upravo prve civilizacije čovječanstva. Na zapadu imamo dolinu Nila, kao u principu žilokucavicu Afrike, i istočnu pustinju, egipatsku istočnu pustinju, koja naravno plakuje Crveno more. Dakle, također prostor koji od starih vremena imamo tu visoku egipatsku civilizaciju. Na istoku pak imamo nešto geomorfološki prilično drugačije, imamo veliko visočje, takozvano iransko visočje. Dakle, opet jedan geomorfološki drugačiji, ali također prostor kroz koji će brojni narodi kroz tisućljeća proći, i naravno oni će jako djelovati na istočni dio arapskog svijeta, pogotovo na područje Mezopotamije, koje zbog toga i nazivaju portalom, odnosno vratima arapskog svijeta sa istoka, jer brojni osvajači će naravno koji će sa istoka doći, će naravno morati proći kroz Irak. Dakle, ono što imamo između, imamo, kao što sam rekao, arapski, da tako kažem, otok. Iako sam rekao da je on u principu odvojen sa svih strana, ta odvojenost nije bila nepremostiva brana. Naime, on je i dalje imao jake civilizacijske veze sa prvim područjima, prvenstveno recimo sa sjevernom, sa njegovim sjevernim obodom, sa prostorom plodnog polumjeseca, ali i, kažem, sa ostalim okolnim regijama, i to će naravno jako mnogo djelovati na ovo područje. Ovo područje je od pamtivijeka prostor koje djeluje na neki način kao, ima jedan snažan, da kao bi rekli, push faktor. Dakle, u principu to je prostor iz kojeg narodi izlaze, odnosno, čak da ne kažem narodi, nego zajednice, skupine plemena izlaze iz ovog područja, a ne da u principu ulaze u njega. To je od završetka posljednje, ovo je inače područje koje je za vrijeme posljednje glacijacije bilo iznimno plodno. Zbog toga imamo još jedan brojne petroglife diljem arapskog poluotoka koji prikazuju floru i faunu koja danas više ne postoji. A postojala je, recimo, vrijeme posljednje glacijacije, kada je ovo bilo puno plodniji kraj i kada je bio puno ugodniji za život, i kada je, kažem, flora i fauna bila puno, puno bogatija i bila je mnogo sličnija puno vlažnim krajevima.
Ipak sa povlačenjem, sa posljednjom glacijacijom ovo je područje dakle, postale politike dezertifikacije, pustinja se više i više širila i rezultat je ovo što imamo i danas. Dakle, ako danas uzmemo fizičku kartu arapskog polotoka, vidimo da je ono što prvo vidimo, vidimo veliku pustinju, niz velikih pustinja. Dakle, nas prvo na sjever-sjeverozapadu arapskog polotoka imamo Nefut, pa onda imamo Dahnu, pa onda imamo veliku praznu Rubul Halil, odnosno veliku praznu četvrtinu, prazni kvadrat. Dakle, prostor velikih pustinja. I Neđd, dakle, prostor što je u principu kojeg je geomorfološki više jedna kamena pustinja, a i prostor je više, možemo ga čak razivati nekim umjerenom visoravni. I ova činjenica da je prostor poprimio bio žrtva žestoke i vrlo brze desertifikacije, negdje potkraj posljednje glacijacije djelovala je na to da ovaj period bude, da ovaj prostor bude prostor iz kojega će u principu narodi izlaziti. I to je ono što u povijesti poznajemo kroz takozvane semitske seobe, kroz niz semitskih seoba koje su u principu uvijek bile nekako, možemo svako od njih datirati na otprilike tisuću godina kasnije, i ona je u principu od prvih, recimo, koja je dovela Akađane, odnosno govornike koji će kasnije biti poznati kao Babilonci i Asirci, govornike akadskog jezika, jezika drevne Mezopotamije, i koja će dovesti, recimo, ono što nazivamo Kanaance na područje Levanta, da bi nešto otprilike tisuću godina kasnije dovela recimo Aramejce također na područje koje će naseliti pustinsko područje Levanta, dok će kanaanski narod uglavnom živjeti u obali, i kroz niz kasnije, kažem, seoba koje će svoj epilog, svoj konačnu epizodu imati u ono što nazivamo velikom moravskom ekspanzijom u 7. stoljeću. Oni su na područje, na čitavo područje plodnog polumjeseca proširili ono što je prilično ne baš znanstveno, ali termin je ostao do danas, kraj u drugoj polovici 18. stoljeća njemački orientalist Schlözer nazvao semitski jezici, i oni će biti rašireni diljem ovog područja i čak će prijeći naravno na Afrički rok, gdje je jedan veliki dio, veliki jedan korpus komunika semitskih jezika koji nazivamo Etiopljani, je također prešao u jednoj od tih seoba. Upravo činjenica da će Arapi, da tako kažemo, odnosno oni koji će kasnije biti kroz stoljeća formirani etnički kao Arapi, biti posljednji taj val, i da je arapski je u stvari nam jasno pokazao da je arapski jezik posljednji ostao, da je on ostao na neki način izoliran od vanjskih utjecaja, i zbog toga oni danas kao jezik je vrlo arhaičan, najarhaičniji od semitskih jezika, i posjeduje brojne elemente koje su ostali semitski jezici, kome su ostali semitski jezici izgubili. I to je u principu kad je to otkriveno bilo u Europi prije nekih 500 godina, on je u principu, to je u principu bio jedan od glavnih, kad je se još orientalistika kao grana znanosti nije ni razvijala, bio u principu poticaj za učenje arapskog. Jer kad je se shvatilo koliko je arapski jezik u principu arhaičan i da je sačuvao neke elemente poput recimo donacije ili slomljenih plurala koje su ostali semitski jezici u principu većinom izgubili, imaju samo nekakve fragmente toga, ljudi su, dakle, orientalisti, to su u to vrijeme uglavnom bili teolozi, kršćanski teolozi, u sveučilištima zapadne i sjeverne Europe, su u principu shvatili da bi bolje razumijevanje biblijskog teksta, hebrejskog i aramejskog, bilo u principu da bi se poneke riječi mogli bolje razumjeti uz izučavanje arapskog, jer se shvatilo da se arapski jezik, dakle, prije nego što su ljudi uopće počeli proučavati arapski jezik kao arapski jezik, ljudi su počeli proučavati u Europi arapski jezik kako bi on pomogao prilikom boljeg razumijevanja recimo biblijskog hebrejskog ili biblijskog aramejskog, jer se uvidjelo da bi on kao jako puno arhaičniji jezik mogao nekim stvarima pojasniti neke jezične osobitosti. Recimo, jedna jako zanimljiva ilustracija toga koliko je ta kiša, očekivanje kiše u ovim predjelima
djelovala na psihu ljudi je i ovo je jedna poznata pjesma, pjesma Kiše velikog iračkog pjesnika Badr Šakira Sajaba. On je jedan od trolista uz Bajatija i Nazikal Malaika moderne iračke poezije i autor je ove prekrasne pjesme koja je puno, puno dulja. Ja sam samo izabrao jedan njezin dio gdje kaže u noći odlaska koliko smo suza prolijeli. Da bi se u strahu od prijekora pretvarali da je kiša. Kiša, kiša. Od našeg djetinjstva nebo bi se uvijek naoblačilo zimi i kiša se slijevala. A svake godine, kako je zemlja cvjetala, mi smo gladni. Ne prođe ni godina, a da u Iraku ne vlada glad. Kiša, kiša. Kiša. Dakle, ova pjesma u principu ne govori samo o kiši. Ona je u principu, to bi ste vidjeli da pročitate čitavu pjesmu, ona u principu govori o političkim problemima Iraka, koji u principu u proteklih 70 godina, ili manje više čak možemo reći od trenutka kad je stvoren kao moderna država na ruševinama Osmanskog carstva, nije u principu poznavao mir. On je u principu, povijest moderna politička povijest Iraka je konstantna povijest državnih udara, revolucija, građanskih ratova, diktatora i tako dalje, i u principu Irak nije poznavao razdoblje mira. I u principu on kroz ovu pjesmu, kroz sušnu zemlju koja očekuje kišu, nakon dugo vremena u principu progovara o Iraku, koji očekuje da konačno na njega padne ta kiša i da nastupi mir. Ali evo ga, još jedno pokazuje koliko je ta obzirnutost kišom. Da se vratimo ponovno na fizičku kartu ovog svijeta. Ukoliko promatrate ovaj prostor, vidite da je veliki dio, ovo što sam rekao, ovih pustinja, je u principu potpuna pješčana pustinja. Imamo Nejd kao nešto malo, kao jednu visorava i vidimo da se geomorfološki ističe krajnji jugozapad. Dakle, prostor koji je od pamtivijeka obuhvaća zemlja poznata kao Jemen. Jemen je ipak nešto drukčije. Jemen je, kao što ste možda imali prilike vidjeti, Jemen je zemlja koja je geomorfološki potpuno drukčija. Ove terase su u principu jedno, možemo reći, čuda prirode. Oni omogućuju, dakle, padaline, Jemen ima mnogo veću količinu padalina od naravno svih ostalih dijelova Arabskog poluotoka i ona omogućuje intenzivnu poljoprivredu. I na ovim poljoprivrednima se naravno uzgaja mnogo toga, na ovim, hoću reći, ovim terasama. To je u principu odmah djelovalo na formiranje dva temeljna geomorfološka dijela Arabskog poluotoka koje je upravo zbog svoje geomorfologije i klime djelovalo i na civilizacijski razvoj čitavog poluotoka. Na jugu imamo, dakle, plodno područje Jemena koje omogućuje sedilački život. Na sjeveru imamo u principu prostor pustinje, odnosno bilo pješčane, bilo kamenite pustinje koje već u startu ne omogućuje sjedilački život. I to je od početka djelovalo na to da će čitavo stanovništvo biti drukčije i da će civilizacija biti drukčija. Civilizacija drevne Južne Arabije je bila sjedilačka civilizacija i upravo zbog toga je od brončanog doba ovdje u principu se stvara jedna posebna, dakle, jedna visoka civilizacija, urbana civilizacija, poznata po velikim gradovima, poznata po velikim civilizacijama. Prvo Minijska civilizacija, pa onda kasnije Sabetska civilizacija, pa kasnije Kataban i na kraju Himjer i nekoliko manjih civilizacija. O Saba je naravno civilizacija koja je ostavila velikog traga u našoj povijesti. Spomenuto se naravno u Bibliji, spomenuto je u Kur'anu, ona je općenito dio naše generalno kulture. Biriće, dakle, u Bilkisi, odnosno kraljici od Sabe, su dio općenito i biblijskog i kuranskog folklora. I, dakle, biblijske i kuranske, dakle, pripovijesti, koja je i dio generalno arapskog, pa i izvan arapskog folklora. I činjenica da je u principu Južna Arabija, prostor Južne Arabije, gdje su bili govoreni južnoarabijski jezici, koji će opstati u principu do ranog islamskog perioda, mada će neki opstati
i u kasnijem periodu, a to je, a neke recimo ostaci tih modernih južnoarabskih jezika koji su preživjeli danas su recimo Sokotri, koji se govori na otoku Sokotri, Mohri i tako dalje, nekoliko vrlo izoliranih danas jezika. Ali u principu ovo je visoka civilizacija, ovo je recimo Marib, drevni centar Sabe, koji je, evo, kao što vidimo, ovo vidimo, imamo hramove, imamo dakle jednu veliku urbanu strukturu koja je ostala naravno sačuvana u pijesku i koja pokazuje koliko je u principu ovo bila napredna civilizacija. Od nje je ostalo prekrasni primjeri, ali pogotovo alabasterne plastike, pa imamo recimo ovu prekrasnu alabasternu glavu ili je recimo ovu sabesku nadgrobnu stelu. Dakle, riječ je o civilizaciji koja ima iznimno dugi period trajanja, čiji su korijeni još negdje u brončanom dobu, možda negdje 13. stoljeću prije Krista, pa čak i ranije, i traju u principu do ranog, traju recimo do onog što ćemo nazivati kasnije do puknuća drame, do puknuća brane u Maribu, a kasnije do početka islamskog perioda. Kada će čitavo područje biti arabizirano, odnosno postati dio šire, dakle, arapske civilizacije. Ali jemenci su do danas sačuvali jedan specifični identitet. Taj identitet je bio vrlo snažan i u ranom islamskom periodu. On se čak i vidi u brojnim primjerima poezije, gdje jemenski pjesnici, čak i kad su na samom kraju, drugom kraju svijeta, na primjer u muslimanskoj Španjolskoj, sebe smatraju na neki način boljima od drugih. To se vidi u nizu hadisa, odnosno izjava poslanika Muhameda, u kojem on u principu veliča Jemen kao prostor visoke kulture i kao jednu blagoslovljenu zemlju. I kao nekog i u principu da jemen, narod Jemena mora biti ponosan na sebe. I da kažem, ostalo je to kroz jedan specifičan identitet koji su Jemenci gdje god da bi došli, osjećali da su nešto posebno. I što je ostalo i do danas, kao njihov, iako je danas Jemen jedna od zaista najsiromašnijih zemalja svijeta, koja je nažalost već godinama u jednom iznimno teškom i okrutnom ratu. Kojemu se u medijima gotovo uopće ne govori, iako je jedan vrlo, vrlo strašan rat koji pogađa zaista jedno od najsiromašnijih društava na svijetu, ali kažem, jemenski narod je preživio tisuće godina pa će ovo preživjeti. Ovo što vidimo na ovoj sabeskoj nadgrobnoj steli je vidimo pismo. Dakle, vidimo ono što nazivamo, kao što vidimo i na ovoj jednoj također nadgrobnoj steli koja ima ovo lijepe, po tome u obliku oriksa, arapske antilope, na svoje dvije strane vidimo jedno specifično pismo. Dakle, ovaj prostor vrlo razvijene i vrlo drevne pismenosti. Ono što pismo koje nazivamo epigrafsko južnoarabijsko pismo je vrlo staro pismo. Kažem, prvi tekstovi su datirani možda čak i u 13. stoljeće prije Krista i ono će u principu djelovati na iz tog pisma će to pismo će djelovati na niz, isto će nazvati niz pisama koje nazivamo sjevernoarabijska pisma. Pa tako, na primjer, kao što vidimo Tejmansko pismo, pa imamo Dedansko pismo, Hismajsko pismo i Safajitsko pismo, dakle niz pisama koje će biti na području, o kojima ćemo malo kasnije reći nešto malo više, kojim će se zapisivati dijalekti, sjevernoarabijski dijalekti, koji će koinizacijom, dakle njihovim ujednačivanjem jezičnim, dati nešto što nazivamo staroarapski. Ali to je malo više kasnije. Dakle, kada smo rekli da dvije velike civilizacije, da se vrati malo naprijed, kada smo rekli dakle, dvije velike cjeline arapskog podotoka, imamo na jugu prostor koji obuhvaća svojom klimom i svojom općenito reljevom omogućiti sirački život i na sjeveru imamo područje koje u principu je područje nomada. Dakle, je sirački život gotovo pa nije moguć uz nekoliko vrlo malih ograničenih oaza. To je djelovalo do toga da se ove recimo civilizacije na jugu Jemena, ispričavam se, na jugu Arabijskog poluotoka, odnosno u Jemenu, će u principu sebe percipirati kao posebne civilizacije i tako će sebe nazivati. Dakle, ljudi će sebe nazivati Sabejcima ili Himjaretima ili tako dalje, ali dakle, imat će sebe nazivati po civilizaciji kojom pripadaju, odnosno po gradu, po recimo to državi koja ima čitavu državnu strukturu, ima kralja, ima svećenstvo, ima u principu čitavo
čitavu državnu strukturu. Ovi na sjeveru koji će biti prisiljeni na nomadski život, neće u principu imati, će u principu kod njih se kroz vremena razvijati jedan, će se razviti jedan specifičan etnonim koji će kroz stoljeća i stoljeća se polako spominjati u raznim taj isti etnonim kroz stoljeća da bi se konačno kristalizirao naravno u ranom predislavskom periodu kasnom predislavskom i ranom islamskom periodu, a to je etnonim Arapi. Dakle, pričamo o skupini naroda koji su u principu između juga velikom visokom civilizacijom Južne Arabije, Jemena, a na sjeveru civilizacijama Levanta i još više civilizacijama Međuriječja, odnosno Mezopotamije. Upravo to, taj jači utjecaj Mezopotamije u samoj ikonografiji vidimo i na ovom ciničnom pečatnjaku gdje vidimo jedan ranih prikaza tog pisma koje nazivamo, jednih od tih pisama koje nazivamo sjevernoarabijskim pismima. Hismejski. Dakle, ovo je recimo vrsta pisma je hismejsko pismo. Riječ je o ovima i o sličnima. Dakle, ovo što vidimo, dakle, da Danitsko je ovaj desno gore, Danitsko pismo je desno, ovaj desno gore kamen, dok su ova dva na lijeva su u principu safajsko pismo. Oni nazvani po jednom, koji je jedina nije nazvan po nekakvoj, da tako kažemo, državi, odnosno zajednici plemena, nego je po jednom lokalitetu u Siriji. Riječ je, ovdje imamo od prilike 10.000 petroglifa, odnosno natpisa na stijenama ili sličnih komada kamena ili keramike na kojima je netko napisao nekoliko slova. Najčešće su to bili vrlo kratki tekstovi, često apotropijskog sadržaja ili kratke nekakve molitve nekom božanstvu, ali pokazuju koliko su ova skupina naroda koja se polako kristalizira, ova skupina plemena koja se polako kristalizira u ono što će kasnije biti poznato kao Arapi, u principu traži na neki način za svoje pismeno izražavanje. Ako pogledate malo desno ovu sliku desno dolje, primijetit ćete jedno poznato pismo. To je naime grčko pismo. Postoji nekoliko ovakvih primjera, nekoliko sam čak i prikazao o prethodnoj radionici o antičkoj kulturi. Bilo je nekoliko pokušaja među ovima, dakle na području oko Madave, dakle na području uglavnom koje danas obuhvaća Jordan i sjevero, krajnji sjeverozapad Saudijske Arabije, gdje su ljudi u tim područjima, ako se ne varam, ova je recimo na natpisi s Madave, gdje su to stanovništvo na tom području pokušavalo eksperimentirati zapisivanjem svog dijalekta na grčkim pismom. To što mi danas imamo kao jedno pismo koje u principu predstavlja posljednji stadij razvoja nabatejskog pisma, a to je pismo koje danas nazivamo arapsko pismo, je u principu, ne mogli bismo na neki način reći, slučajnost povijesti. Da su povijesni procesi bili drukčiji, možda bi se arapski danas zapisivao grčkim pismom, kao što se na primjer zapisuje koptski. Ali povijesni procesi su bili takvi da je nabatejsko pismo jednostavno u svojoj posljednjoj fazi dalo ono što nazivamo, ono što će kasnije postati arapsko pismo i koje će, kao što sam rekao, biti u principu pismo koje će imati izniman doprinos, izniman značaj u povijesti čovječanstva, kojim će manje više svi muslimanski narodi, barem u jednom kraćem periodu, svoje povijesti pisati. Neki, naravno, to pišu i do danas i time je u stvari arapsko pismo danas poslije latinice drugo najrasprostranjenije pismo na planeti Zemlji. Tu dolazim do toga tko je uopće ova skupina ljudi. To je riječ o skupini ljudi, skupini plemena koja se s vremenom, kako se nisu nazivali po svojim državama, kao što su se nazivali na području Južne Arabije, počinju se s vremenom kroz stoljeća se kristalizira jedno posebno etničko ime, a to je etničko ime Arapi. Prvi spomen toga imamo na ovoj jednoj steli asirskog kralja Šalmanasera III.
Šalmaneser III je, ono što svi naravno znate, asirski vladari su bili vladari poznati po, naravno, po okrutnosti, po tome da su bili veliki osvajači, da su nisu imali milosti prema onima koji nisu priznavali njihovu vlast, pa je takav naravno bio Šalmaneser III, jedan od najvećih asirskih osvajača uopće. 853. godine prije Krista, jedna koalicija aramejskih gradova Sirije odlučila je sklopiti savez, protuasirski savez. Dakle, ujediniti svoje vojne snage i odbiti plaćati Asircima godišnji tribut i osloboditi se neki način koliko je gotovo moguće asirske vlasti. Tu je njihovu koaliciju vodio Damask, a kako spominje Šalmaneser III u svom naravno svoj, to jest ovoj steli koja naravno pokazuje, koja naravno kao i sve govori o tome da je on žestoko porazio sve one koji su se pokušali njemu suprotstaviti i naravno da ih je potukao do nogu. Među njima se spominje jedno ime koje i jedan etnonim koji ime koje je spomenuto se ne spominje nigdje drugdje, ali etnonim koji je tu prvi put spomenut imat će iznimnu ulogu u povijesti u narednih gotovo 3000 godina. Spominje se naime da je u toj koaliciji bio izvjesni Gindibu, koji se titulira kao kralj Arapa. I spominje se još također jedna vrlo značajna sitna epizoda, da je on je unio u tu koaliciju, doprinos toj koaliciji je bio da je doveo 1000 deva i da je on u bici kod Karkara sudjelovao sa 1000 deva. Dakle, zanimljivo je da je prvi spominar po povijesti povezan sa devom koju smatramo nekako specifično arapskom životinjom uz još konja. Ali konji postoje svugdje, a deve su nekako ipak specifično arapske. Dakle, evo ga, ovo je jedan umjetnički prikaz kako je možda ta bitka izgledala. Dakle, na jednoj strani vidimo Asirca na konju, a na drugoj strani vidimo naravno dvojicu Arapa na devi. Arapi su, dakle, ovo je prvi spomen Arapa u povijesti i 853. prije Krista to je, da tako kažemo, ovo je, možemo tako reći, kamen utemeljitelj arapske povijesti. Dakle, prvi put gdje je jedna skupina ušla u, koja će kasnije biti poznata kao Arapi, ušla u povijest. O samoj etimologiji imena postoje više teorije i ja jednostavno, i to bi bilo sad puno previše da sad opće analiziramo, nije jasno. Moguće je da postoji izvjesna veza između, dugo se vremena mislilo da je termin Arapin nekako povezan sa nomadstvom. Dakle, da bi termin Arabi, da bi etnonim, dakle, Arapin bio u principu značio nomad. I to donekle ima nekih rezona, ali na primjer zanimljivo je da Asirci u svojim tekstovima u principu za nomada koriste neke druge termine, a ne u principu termin koji se može povezati sa etnonimom Arapi. Dakle, možda to nije razlog. Možda je termin povezan sa nekakvom metatezom između trokonsonantske skupine, dakle ein, rb, što da je dalo Arape, kao i ein, br, od čega je izveden etnonim Hebreji, koja bi u principu značila koje prelaze, što također bi možda imalo nekakve veze sa nomadstvom. Ili drugi koji većina Arabisa smatra vjerojatnim, je da je riječ o tome da je došlo do promjene u prvom radikalu, prvom vokalu, prvom, ispričavam se, konsonantu u toj trokonsonantskoj skupini i da je ein u principu izvorno bio gain i da je u principu povezana sa riječju garb, odnosno zapad. To što je ponekad imalo veze jer ima semitskih skupina, dakle tih semitskih naroda, da se tako izjasnim, čije ime ima nekakvu vezu sa stranama svijeta. Recimo, Amoreci su također, imaju također geografsku etimologiju. Dakle, u principu, to je sama etimologija
je nešto što čim ne nećemo sad ne ulaziti jer je BNS predaleko odvela, a nema znanstvenog konsenzusa, ali također recimo zanimljivo je što su klasični Arapi o tome mislili. Dakle, Obeid ibn Šarija koji je bio kažemo neki savjetnik na dvoru prvog umajatskog kalifa Muavije, je u svojoj knjizi, svojom historijskom dijelu povijest Jemena, kaže da je Kahtan, odnosno mitski praotac južnih Arapa, Adnan je mitski praotac sjevernih Arapa, je Kahtanov sin je bio poznat kao Jarub. Dakle, Jarub bi u principu bilo izvedeno bi dala kao nekakvu etimologiju i da je on navodno pravotac Arapa koji su po njemu dobili ime. To je naravno vrlo vjerojatno nekakva izmišljena priča koja nema nikakve veze nema veze sa stvarnošću. Druga recimo priča donosi Hišab ibn Kalbi, jedan raniji islamski povjesničar, odnosno prenositelj, tada još nije se razvila klasična islamska historiografija, ali prinosi se recimo sačuvao nam je puno informacija o religiji drevnih Arapa. Recimo, on navodi da su recimo prvi Arapi bili u principu Amalečani koji su iz Babilona prešli na Arapski poluotok i ondje u principu govorili arapski jezik, proširili arapski jezik. Neke priče koje također povijesu, koje su kasnije bile popularne u tom ranom islamskom periodu, da je, na primjer, da kažu, na primjer, da su nekakvi Arapi postojali i ranije, odnosno da su južni Arapi, odnosno ono koje Arapi nazivaju izvorni Arapi, dok su ovi ostali sjeverni Arapi, potomci Adnana, arabizirani Arapi, kažu da je, na primjer, Ismail Ibrahimov sin, je da ga je u principu njegova majka Hagara mu je pronašla kad je za ženu iz Jemena i da je u principu on od Jemenaca preuzeo jezik da su Arapi u Hidžazu, u Meki, kasnije pleme Džurhum, je u principu arapski jezik preuzeo iz Jemena. Kako god bilo, to je u principu dakle drevne priče. Ono što znamo je da se nekakav jezik koji možemo nazivati protoarapskim u to vrijeme već govorio, dakle, na čitavom području Sjeverne Arabije. Otprilike čitavo stoljeće nakon bitke kod Karkara imamo prve likovne prikaze Arapa na zidovima asirskih palača. Na ovoj recimo prikazu vidimo dva Asirca kako na konjima progone Arapina na devi. Dakle, očito je prikaz jedne bitke. Nešto kasnije, još stoljeće kasnije, dakle, sredine 7. stoljeća iz Asurbanipalove palače u Ninivi, imamo također prikaz Asiraca koji su progone dvojcu Arapa na devi. Dakle, ono što nam ti asirski izvori u ovo vrijeme jasno govore je da u principu da su Arapi bili zanimljivi Asircima iz više stvari. Kao prvo, zbog proizvoda koje su imali. A to je s jedne strane naravno tamjan, koji je iz Južne Arabije bio važni izvozni proizvod prema Levantu i prema Mezopotamiji i onda naravno dalje prema čitavom civiliziranom svijetu. Drugi važan proizvod koji također je značajan je bio su bili razni miomirisi, parfemi po kojima su Arapi bili poznati. Te će kasnije često biti prikazivani upravo da nose tribut brojnim vladarima, taj tribut je često su upravo miomirisi razni. Također, jedna stvar koju Asirci vrlo dobro primjećuju je da su recimo Arapi u to vrijeme, a to je također recimo i karakteristika južne Arabije pa i preko Crvenog mora Etiopije, odnosno generalno južnih Semita, da kažem upotrijebim termin koji nije potpuno pravilan, a to je u principu vlast žena, dakle da su ti prvi kraljevi u principu imali ženske vladare, pa se tako spominju kraljice, Šemsi i recimo Zabibaj nekakve kraljice, do što je recimo bilo potpuno nepojmljivo, na primjer Sircima koji su imali jasnog kralja i tako dalje. Dakle, to su nekakve stvari koje su ovako bili Asircima zanimljive njihovim kroničarima. Nešto kasnije, Asirce će naravno srušiti neobabilonska dinastija i ona će i jedan od vladara
najpoznatiji vladar, odnosno drugi vladar neobabilonske dinastije, Nabuhodonosor, će za Arape uspostaviti jednu grad na Eufratu, to će biti čuvena Hira, o kojoj ćemo malo više reći u subotu, jer se uz nju naravno vezuju i sami početci arapske, one prave visoke kulture, arapske preislamske poezije itd. Tako da ćemo o tome više reći nešto u subotu. Ali ono o čemu ćemo sada reći je da je nasljednik Nabukodonosorov, Nabonid, posljednji vladar neobabilonske dinastije, će upravo shvatiti geostratešku važnost Arabije, te će čak na 10 godina prestolnicu države iz Babilona premjestiti u Tejmu. Tejma je važan grad, važna oaza, koja će kasnije imati veliku ulogu u povijesti, gdje će biti sačuvani niz aramejskih natpisa, budući će aramejski biti jezik u principu lingua franca ovog područja, koji pokazuju već u visokom stupnju nekakve urbane civilizacije koje Arapi u ovo vrijeme imaju. Evo vidimo jedan petroglif ovdje iz Tejme, dolje vidimo i jedan nekoliko slova napisanih na jednom, kažem, sjeverno-arabijskom pismu. Dakle, u to vrijeme se već polako okolne sile shvaćaju i stratešku važnost ovog područja i važnost ovog stanovništva. Nova se sila javlja na Drevnom Orijentu, a ta nova sila je u principu stvorila prvo, da tako kažemo, zaista svjetsko carstvo. A to je bila Perzija, Ahemenidska Perzija. Jedna od satrapija Perzijske države, Ahemenidske države, je i Arabija, odnosno Arabija. Dakle, ovo što vidimo, upravo ovo je područje, dakle, krajnje sjeverozapad Arabskog poluotoka, u kojoj uključuje naravno i Sinaj, je bio uključen u Perzijskoj državi u jednu posebnu satrapiju. I zanimljivo je da, što se tiče ostalih ovih Arapa, vidimo da se Perzijska država nije proširila u principu na ostatak Arabskog poluotoka. Imamo zanimljiv jedan citat kod Herodota, gdje on kaže da, okay, ćemo više reći kasnije, ali sad imamo jedan citat, vrlo zanimljiv, gdje on kaže u principu Herodot da sve, u principu čitava zemlja priznaje vlast Darija, dakle perzijskog vladara, osim Arabljana koji u principu ne priznaju njegov vlast, nego žive slobodno. Dakle, to je jedan topos koji će kasnije biti poznat, po kojem će Arapi kasnije biti često se smatrati posebnima, upravo po toj činjenici da su zapravo ne priznaju ničiju vlast. Tako, recimo, ovdje u Apadani, u Perzepolu, vidimo Arape koji nose tribut i, naravno, vode se s ovom devu, a jednog Arapina vidimo i na Kserksovoj grobnici. Dakle, vidimo da su oni već imaju vrlo važnu ulogu u Perzijskoj državi. Kao jedan pokoren narod, ali narod koji se već ima nekakve jasne, da tako kažemo, i protoetničke konotacije. Perzijsko carstvo je, naravno, kako sam rekao, bilo svjetsko carstvo. Ono je ujedinilo prostor, dakle ogroman prostor, i u principu učinilo je da brojni narodi koji su dotad bili razdvojeni sad dođu u kontakt. Pa su tako i prvi put došli u kontakt dva, da tako kažemo, naroda, iako u Arapima ne možemo govoriti baš pravom narodu, ali recimo to tako, i koji će kasnije imati kroz narednih tisuće i tisuće godina izniman civilizacijski kontakt. A to su Arapi i Grci. Ovime je u principu započelo nešto što će, kažem, trajati narednim tisućljećima. Već puno ranije, kod Hesioda, imamo u njegovom katalogu žena, iako nije sačuvano, nego je sačuvano u jednom fragmentu koji je spomenut kod Strabona, gdje kaže kaže taj fragment: i Arabova kći koju je dostojni Hermon rodio Stronijom, kćeri gospodara Bela. Ovdje se u principu Hesiod, u svom katalogu žena, referira na grčki mit, po kojemu je Ija, ona čuvena Ija, koju je obljubio Zeus pa ju je Hera pretvorila u junicu, nakon svih peripetija kada je naravno obac proganjao, koju je poslala Hera, proganjao dinjem svijeta, i kad je ona puno gradova uspostavila, pa je tamo i po Propontidi, pa će nastati i Bizanti i tako kasnije, nešto kasnije puno, dakle, će ona osnovati. Na kraju se je konačni mir pronašla u Egiptu, u Egiptu je
je rodila je u Egiptu je rodila Efora koji će kasnije je koji će kasnije sa koji će kasnije biti otac Libije, dakle eponimne nimfe Afrike, koja će sa Posejdonom roditi troje djece, dva sina, Danaja i Agenora i koji će biti koji će naravno biti preci Danajaca i Danaja i Egipta, koji će biti preci Danajaca i Egipćana i kćer Trorijem koja će Bela i Agenora, a onda će Bel Libija je sa Posejdonom rodila Bela i Agenora. Bel će imati trojicu sinova, dakle Danaja, Egipta i Troniju. Tronija će roditi Araba. Dakle grčki dakle Arabos, dakle on je u principu za Bel je etimologija vrlo jasna, dakle Bel je u principu grčka varijanta Bala, dakle vrhovnog boga gromovnika zapadnih semita, a ovdje imamo dakle prvi spomen Araba. Nešto kasnije ćemo imati spomen jednog sličnog također Araba, Araba maga, koji će biti spomenut u Eshilovim Perzijancima. Dakle, već u to vrijeme se javlja nekakva povezanost kod Grka Araba sa magijom, nekakvim magijskim djelatnostima. Nešto kasnije dolazimo i naravno do najpoznatijeg, da kažemo, grčkog oca povijesti, a to je Herodota. Herodot na više mjesta govori o Arapima i o Arabiji, ali dva su fragmenta vrlo zanimljiva. Prvi od tih fragmenata iz prve knjige kaže, od početka govori o bogovima Perzijanaca i kaže, od početka su to jedini bogovi kojima su ikad žrtvovali. Kasnije su naučili žrtvovati nebeskoj, dakle Uranija je atribut Afrodite, od Asiraca i Arapa. Asirci ju zovu Minita, Arapi Alilat, a Perzici Mitra. I ovaj drugi fragment govori o Arapima i onda kaže, oni ne vjeruju ni u kakve druge bogove, osim u Dioniza i nebesku. I kažu da nose kosu onako kako to Dioniz čini, šišajući oko glave i brijući sljepočnice. Dioniza zovu Orotalt, a nebesku Alilat. Odnosno u grčkom Alilat. Ovo je, dakle, Alat je bila arapska, drevna arapska božica koju naravno Herodot po interpretaciji Greka identificira sa Afroditom, ali ovo što je u principu sa lingvističke strane vrlo zanimljivo je u grčkom on ju prenosi u grčki jezik nju kao Alilat. To pokazuje da je on pokušao naravno arapsko Alat, što dosta zapravo znači božica, je prenijeti u grčki jezik. Činjenica da riječ počinje sa al, odnosno onim što poznajemo kao arapski, kao specifični arapski određeni član, nam jasno pokazuje da su ti sjeverno-arabijski dijalekti, da tako kažemo, već u to vrijeme poznavali ono što će kasnije postati temeljna lingvistička osobitost arapskog jezika, a to je određeni član al. Za razliku od recimo južno-arabijskih jezika koji imaju određeni član ha, kao što je na primjer i u kanaanskim jezicima. Činjenica je, ovdje imamo kod Herodota jasni dokaz da je nešto što možemo nazivati, da kažemo, protoarapski, koji će dati jedno vrijeme, koji će već tu možemo već govoriti o staroarapskom, već postojati u ovom periodu. I kao jedan element koji ga jasno razlikuje je upravo taj određeni član al. Dakle, jezik koji se već formira polako kao neki staroarapski već postoji u 15. stoljeću prije Krista, a vjerojatno je postoji nešto malo ranije. Alat je, kao i njene dvije sestre, Oza i Manat, su u principu jedna od vrhovnih arapskih božanstava koje su manje više priznavali svi Arapi, dok su neki bili u principu bogovi specifičnih plemena. Arapi, u principu, ono što znamo o arapskoj religiji predislamskoj je da u principu štovanje
štovanje Boga, bogova, ne u principu, ne toliko kao, nije toliko bilo kao vizualnih prikaza, nego u principu najčešće kao kamenih blokova. Dakle, štovanje kamenih blokova postoji diljem, dakle ono što nazivamo semitskim kulturnim krugom, pa tako postoji, na primjer, imamo i primjera toga i u onoj čuveni Betel koji se spominju u, odnosno Božje kuće koje se spominju u Starom Zavjetu. A također tu je naravno i štovanje drveća, kult zlatne grane, dakle ovaj koji postoji naravno u brojnim drugim mitološkim tradicijama, ali također ali je i vrlo specifičan, gotovo za preislamske Arape. A ovdje recimo na ikonografiji vidimo koliko se vizualni prikaz tih Arape, vizualni prikazi Božice Lat u principu mijenjao i koliko su Arapi civilizacijski u tom vrijeme primali, u ovom slučaju naravno od recimo grčke civilizacije. Ovaj prvi prikaz imamo na krajnjem njegovom imamo jedan prikaz Lat kao jednostavno kamenog bloka. Dakle, Arapi su u principu kao ovo štovali, nisu ih vizualno prikazivali, a Lat ni druge božice i bogove, nego u principu štovali kao kameni blok. Nešto kasnije, već pod utjecajem, ovdje imamo jedan prikaz, jedan rano nabatejski prikaz, mislim da je iz Alule, koji je u principu, gdje je već, imamo i dalje, imamo kameni blok, ali taj kameni blok već polako poprima neke antropomorfne crte. Dakle, imamo prikaz očiju, nosa i usta. Dakle, iako je kameni blok, imamo već neki, kroz reljef imamo već naznaku nekakvog ženskog lika. I nešto kasnije da bismo došli već u prva stoljeća naše ere. Ovo su dva prikaza. Jedna je stela, a druga naravno imamo čitavu skulpturu. Gdje imamo opet prikaz Lat, ali tu je vidimo naravno grčki utjecaj, potpuno antropomorfizacija njenog oblika je već vrlo, vrlo izražen. Dakle, upravo to vidimo koliko je put prošli vizualni prikazi jedne božice i u iste božice. Dakle, ovo su napisu nastavili štovati istu božicu, ali su vizualno prikazivali sve više antropomorfnije pod utjecaj naravno okolnih civilizacija, a to je u prvenstvenom slučaju naravno bila Grčka. U ovo vrijeme kada kažem Arapi skupina koju nazivamo sjevernim Arapima osniva niz velikih država koje će upravo zbog svog kontakta sa civilizacijama klasičnog svijeta ostati poznati u civilizaciji, ostati poznati i naravno imamo veliki broj podataka o njima. Prva naravno su Nabatejci. Dakle, jedna skupina tih Arap, jedna skupina dakle Arapa koja je naselila prostor od sjevernog, dakle od prostor, dakle od sjevernog Hidžaza, dakle od sjevernog Hidžaza pa do zapravo do južnog Levanta i do Sinaja. Jednu važnu stvar koju također moram spomenuti je da se u ovo vrijeme javlja kod Grka, kod grčkih geografa, prvi put geografski pojam Arabija kao zemlja Arapa, što je prilično jasno. Ali dok mi danas shvaćamo arapski poluotok kao nešto što bismo mogli, ako bismo povukli ravnu liniju od Akapskog zaljeva do Kuvajta, i to bismo rekli da je to Arabija, kod Grka je u principu termin Arabija označavao područje gdje žive Arabi. Dakle, on je obuhvaćao i prostor, dakle, sirijske pustinje, pa onda naravno prostor na istoku sve do Eufrata, i dok bi recimo na ovoj zapadnoj strani to obuhvaćao i čitav Sinaj, jer je Sinaj u to vrijeme već arabiziran i u njega useljavaju niz arapskih plemena, a ponekad i prostor istočne egipatske pustinje gdje se također veliki broj Arapa naseljava. Nabatejci su poznati po tome što su kontrolirali trgovinu, prvenstveno trgovinu Tamjana iz Južne Arabije prema Mediteranu, i zato će osnovati imati niz velikih grada, odnosno sve dvije prijestolnice, Petru, koju ste svi naravno vidi mnogo puta, koja je u principu glavna turistička atrakcija Jordana, i naravno Medajn Salih u današnjoj Saudijskoj Arabiji, dakle u sjevernom Hidžazu. Dakle, ovo je, oni su bili u principu, da tako kažemo, prva arapska civilizacija, prva arapska država
koja je imala i uspostavila jake veze sa klasičnim svijetom. I zbog toga mi poznajemo za njene vladare iz istovremenih grčkih i latinskih izvora i one je u principu, iako se on recimo niz vladara kod njih spomenuo kao Aretas, u grčkoj verziji tog imena to je u principu arapsko ime Al-Harith. Dakle, to je u principu, oni su u principu bili jezični Arapi, iako su pismo najčešće se koristili aramejskim, iako su se naravno jezični najčešće koristili aramejskim jezikom, koji u to vrijeme bio lingua franca čitavog Orijenta. Druga velika arapska civilizacija koja nastaje u ovo vrijeme je Palmira, koja je također, koja je drevni grad koji se spominje još u vrijeme Asiraca, ako se ne varam, Digat Pilesara III. I koji je bio grad koji je kontrolirao trgovačke putove diljem Sirijske pustinje. Palmira će imati će pod svojim vladarima, prvenstveno pod najvećom kraljicom Zenobijom, biti čak i takmac Rima, i čak će pokušati stvoriti jedno veliko istočno carstvo koje bi čak možda i cilj imalo čitav istok, ujediniti čitav istok i istjerati Rimljane iz tog područja. Što god bio u principu motivi koji su vodili Zenobiju, ona u principu nije uspjela i Rimljani će, naravno, car Valerijan će kao i car Trajan ranije, koji će srušiti državu Nabatejaca i uspostaviti to područje kao rimsku pokrajinu Arabiju Petreju, tako će i, naravno, car Valerijan srušiti Palmirsko carstvo. U tom trenutku, odnosno nešto malo ranije, negdje sredinom, negdje dakle u periodu nešto malo ranije, dakle sredinom drugog stoljeća, dolazi do jednog velikog događaja koji će u principu promijeniti čitavu kasniju arapsku povijest u narednim stoljećima. Ovo što vidite na slici lijevo su ostaci, a desno vidite neke pokušaje rekonstrukcije, je velika brana u Marebu. Dakle, ovo je područje koje je južno područje Jemena, je područje gdje ima niz rijeka, brzih rijeka koje je moguće branama iskoristiti i koje je moguće, na kojima je moguće, naravno, taj njihov vodeni potencijal iskoristiti kroz gradnju brana. Prve brane su na ovom području još izgrađene negdje u brončanom dobu, a ova čuvena Marebska brana je u to vrijeme je postojala stoljećima do jednog trenutka, nije sredinom drugog stoljeća, kada je ona u principu zbog nekog razloga, zbog vjerojatno nekakvog građanskog rata koji je u to vrijeme bio u Jemenu, uništena i kada je došlo do njenog puknuća. To njeno puknuće izazvalo je po legendama, odnosno puknuće poznato kao Sejlo Harim, koje je spomenuto i u Kuranu, je u principu poplavilo jedno golemo područje Jemena, što će uzrokovati seobu niza arapskih plemena prema sjeveru. I tako ova plemena koja su u principu sjedilačka i koja su stvorila države na području južne Arabije, će u principu morati otići na krajnji sjever, dakle prema području Mezopotamije i Levanta, i oni su, sljedeći tu naravno svoju državotvornu tradiciju, i oni uspostavili države. Tri su velika ta plemena, to su Hasanidi, koji će uspostaviti državu na području Levanta i biti vazali Rimljana, odnosno kasnije Bizantinaca, na istoku Lahmidi, koji će uspostaviti svoju državu u Hiri, dakle na području Mezopotamije, i koji će biti vazali Perzijanaca, Parta i Sasanida, i treća velika država koja će osnovati treće plemen bilo je Kinda, iz kojeg će kasnije iz tog plemena će potiče, naravno, Ibn Qais, prvi arapski pjesnik od kojega imamo jedan sačuvan veliki fundus poezije i o kojem ćemo više pričati u subotu, i drugi, dakle, veliki osoba koja potiče iz tog plemena je čuveni, naravno, filozof Kindi. Hasanidi su uspostavili svoju državu, kao što vidite ovdje na području Levanta, i biti će saveznici Rimljana. Jedan od njih vladar, recimo Areta, sin Arete, je ovdje spomenut na ovom mozaiku, gdje vidite na grčkom napisano njegovo ime Areta, sin Arete. Dakle, oni će u principu biti ovi, na neki način
dionici grčke civilizacije na istočno, na ovom području, na području Sirije, i neki od primjera koje sam prikazao u prethodnoj radionici eksperimentiranja gdje se arapski jezik piše sa grčkim pismom je upravo potječu od Gasanida, koji su, na kojima su neke njihove crkve koje su bile, imale natpise, dakle, na arapskom, ali napisane grčkim pismom. Drugi među njima su, druge su bili Lahmidi, koji su uspostavili svoju državu od Uhiri, na području Mezopotamije. Uz Hiru se vezuje niz legendi, pa tako, na primjer, ova legenda koju je ovdje, koju je prikazao veliki perzijski slikar umjetnina Kemaluddin Behzad na ovoj minijaturi koju vidite desno, gdje je prikazan izgradnja, naravno ovo je, minijatura je nastala gotovo 1300 godina kasnije ili koliko je, dakle, puno kasnije, i ona je, ona naravno ne prikazuje realno što se događalo, ali u principu pokazuje takozvanu gradnju Hvarnaka, dakle velikog čuvenog palače u Hiri, gdje je kralj u kojem identitetu postoji je niz predaja, je navodno zatražio od svog dvorskog arhitekta Sinmara da napravi tu palaču. I kako kaže legenda, koja opet postoji u više varijanta, ali jedna od najpoznatijih je ona da je po završetku on pozvao Sinmara da se sa njim uspne na palaču, i kada su bili na vrhu palače, pitao je da li postoji, Sinmar mu je rekao da postoji jedna cigla koja, ukoliko se izmakne, čitava građevina se sruši. Kada ga je kralj pitao da li on, koliko ljudi zna za koja je to cigla, on je naravno, Sinmar je naravno rekao da je on jedini koji to zna, i navodno u tom trenutku ga je kralj bacio sa zidina, i misleći naravno koliko je on jedini, on neće ga kasnije moći ucjenjivati, pa možda tražiti veću plaću za svoj rad. I tako je nastala ona čuvena arapska poslovica džezahu džezaa Sinmar, dakle, platio mu je Sinmarovom, dakle, plaćom. Dakle, kako bi se kažu, dobro je vratio zlim. Niz legendi vezane uz Hiru i vladare Hire, od kojih će neki prihvatiti nestorijansko kršćanstvo, i zbog toga biti pružiti utočište brojnim nestorijanskim učenjacima ili kasnije brojnim ovim neoplatoničkim filozofima koji su bili prognani iz Bizanta, pa će biti ovdje pruženo utočište. O tome malo više riječi u subotu, ali u principu Lahmidi su također stvorili su prvu veliku, tako kažemo, arapsku državu, koja je u principu imala neke nosive stupove arapskog identiteta. Imala je, dakle, arapski kao jezik uprave, kao jezik dvora, korištenje ono što ćemo vidjeti kasnije kao arapsko pismo koje nastaje u principu tu, a i kasnije nije slučajno da je grad koji je nastao kad je Hira propala u ranom islamskom periodu, grad koji će nastati pored nje u islamskom periodu biti će Kufa, koja će kasnije biti jedan od dva centra arapske jezične znanosti. Drugi vladar Lahmidske dinastije bio je čuveni Ibn Lukajs. Nemojte ga miješati sa arapskim pjesnikom Ibn Lukajsom, koji je živio otprilike dva stoljeća kasnije, o kome će biti više riječi u subotu. Ibn Lukajs je navodno imao velike ideje o ujedinjenju Arapa. Dakle, Arapi ne budu ni podanici ni Rima, ni Perzije, nego da u principu se politički organiziraju na neki način sami. Navodno je imao nekakve ideje gdje bi on tražio pomoć od rimskog cara u to vrijeme, i da bi mu navodno pružio pomoć, jer je u to vrijeme bio u ratu sa Perzijom, sa Sanidima, i od svega toga naravno nije na kraju ništa bilo. On je umro 328. godine u Hauranu u Južnoj Siriji, i pokopan je pod ovim nadgrobnim spomenikom. Ovo je čuveni namarski natpis. Ovo je čuveni namarski natpis koji je jasno datiran godinom 328. Oblik pisma koji ovdje vidite je kasno nabatejsko pismo, ali već polako poprima
karakteristike onoga što će kasnije biti poznato u povijesti kao arapsko pismo. Ovo još uvijek nije arapsko pismo. Da bi se razvilo pravo arapsko pismo, mora proći još otprilike 2 stoljeća, ali i imat ćemo ga, na primjer, u 6. stoljeću već prve prave natpise na onomu što možemo paleografski, odnosno epigrafski, bolje rečeno, nazvati arapskim pismom, ali ovo već imamo prve korake prema tome. Sa jezične strane, natpis je u principu čisti arapski jezik. Dakle, ono što već možemo nazivati predklasičnim arapskim imamo u ovom periodu. Ako uzmemo recimo prve riječi, s izuzetkom prve riječi ti, koja je u stvari jako arhaična forma pokazne zamjenice hadihi, u principu čitav tekst je u principu manje više potpuno razumljiv. Dakle, ti, nefsu, imenu kajsi, ovo je duša, odnosno nadgrobni spomenik, imenu kajsa, melik il arabi kulihe. Dakle, kralja imenu Kajsa, i jako je zanimljiva konstrukcija koju on uvijek koristi, dakle, kralj svih Arapa. Dakle, imenu Kajs, koji je možda imao takve nekakve ideje o tome da će biti lider nekakvog arapskog saveza, možda pod rimskom pomoći ili bez rimske pomoći, ali vidimo da već postoji, da je termin Arapin u ovo vrijeme već počinje označavati imati nekakav etnički kontekst, jer se on sam sebe titulira kao kralj svih Arapa. Dakle, čovjek očito već shvaća Arape kao nekakvu cjelinu koja nije više skupljena plemena, nego je u principu nešto što ima vlastitu samosvijest. Nakon što je i prvi arapski neki pokušaj, dakle sa Nabatejska i država i kasnije Palmirska država pala pod vlast Rima, to je nekakav centar arapskog okupljanja polako pomaknuo na jug. Pomaknuo ga je u Hidžaz, odnosno u grad Meku. Zašto? Meka je mnogo zaštićenija od svih ovih ostalih ranijih arapskih centara poput Petre ili Palmire, upravo zbog činjenica da je Meka jednako udaljena od Rima, i od Perzije, i od Etiopije, koja sada kao kršćanska zemlja ima sve jače ekspanzionističke ideje o vlastitoj ekspanziji na jug arapskog polotoka i na širenje kršćanstva na tom kraju. Dakle, nešto što je Etiopija imala još puno, puno ranije, ali sada kada je ona postala kršćanska zemlja, ona ima sad to i motive širenja vjere, dakle kršćanske vjere na arapski polotok. Meka se u ovo vrijeme pojavljuje kao jaki centar, upravo zato što je ona jako zaštićena, što ima vjersku važnost, jer je ona, u njoj se nalazi Kaba, dakle, vjersko kupljalište svih Arapa u to vrijeme, gdje se čuvaju njihovi idoli, gdje Arapi dolaze tavafiti crni kamen. I još je druga važna stvar, kulturno, jer se u Meki se održava ukaza, odnosno godišnji pjesničko okupljanje pjesnika, gdje dolaze arapski pjesnici iz diljem arapskog poluotoka, ondje izvoditi svoje pjesme. To je naravno djelovalo u tome da se i jezik polako koinizira, polako dijalekt Hidžaza, dakle dijalekt Meke, polako počinje dominirati nad ostalim arapskim dijalektima i sam jezik se, kažem, koinizira, polako se postavljaju čak i prije islama, islam još nije objavljen, ali se polako među tim Arapima pojavljuje nekakva jezična koinizacija. Dakle, jedan dijalekt među njima, dijalekt Hidžaza, postaje u principu dominantan. Ono što će uslijediti je što se tiče za muslimane sa vjerske perspektive stvar metafizike, a za sve ostale koji naravno to ne gledaju sa te metafizičke strane, nego isključivo iz povijesne dimenzije, je jedan od događaja koji je u principu jedan od ključnijih događaja ljudske povijesti. U pećini Hira, nedaleko Meke, gdje je poslanik Muhammed išao, gdje se često osamljivao, je primio prvu objavu, ono što muslimani nazivaju objavom, proces koji će trajati naredne 23 godine. Ono što je, te su objave skupljene u onomu, kao što sam rekao, što muslimani smatruju posljednjom Božjom objavom, dakle Kur'anom, i ono što će uslijediti je čak i sa čisto sekularne strane
jedan od najznačajnijih događaja u povijesti. Naime, nikad dotad u povijesti, a i nikad u principu poslije u povijesti, nije došlo do tolike ekspanzije, kao prvo ide jedne vjere, a onda sa tom vjerom i jedne civilizacije, koja kroz samo nekoliko desetljeća, dakle to su u principu samo nekoliko generacija, se proširila od Sjeverne Afrike, pa će naravno početkom 8. stoljeća ona doći u Europu, u Španjolsku, pa na istoku do Sinda i do granica Kine, do Srednje Azije, pa nešto kasnije gotovo do granica Kine. Dakle, riječ ogromnoj ekspanziji, ostvareno je u samo nekoliko desetljeća, i to je nešto što je bez premca u povijesti. Sami događaj ove ekspanzije, dakle rana islamske povijesti, nešto čime se trenutno nećemo baviti, jer je to manje više i poznato, a i o tome postoji velika literatura, nego ćemo se više analizirati na nekakve kulturne fenomene. Nakon vladavine prve četvorice kalifa, ono što se naziva vladavinom prve četvoricom kalifa, jedan čovjek, dakle Muavija, uspostavlja prvi put u islamskoj povijesti dinastiju. I ta prva dinastija, dinastija Umayyada, vlada će samo 89 godina, od 661. do 750. ali će ostaviti neke od najljepših primjera islamske vrijednosti uopće. Centar te države glavni grad te države je bio Damask, dakle očito je da je Sirija, odnosno Levant, bio njezin civilizacijski centar, i da su Sirijci bili u toj državi privilegirani, da je ona bila mjesto gdje su najveći arhitektonski spomenici te dinastije izgrađeni, i to je činjenica da je upravo u tom periodu počinje jači utjecaj dominantne kulture u tom području, dakle dominantna civilizacija, to je grčka civilizacija, na islamsku civilizaciju u tom periodu. Jedan od najvećih vladara te dinastije, Abdul Malik, je učinio ono što je civilizacija, kažem, imalo možda najvažniji utjecaj na dalji razvoj ovog područja, a to je, vidimo ga ovdje prikazanog na novcu, dakle prikazan je likom, dakle on je ovdje likom prikazan, i osim što je poznat po tome što je ostavio neke od arhitektonskih najvećih primjera islamske umjetnosti, a to su prva monumentalna islamska umjetnost, imamo primjere, najstariji primjer, monumentalni primjer islamske umjetnosti, to je kupola na stijeni u Jeruzalemu, značajan je po još jednoj velikoj stvari, a to je arabizacija divana, odnosno arabizacija dvorska, arabizacija administracije. A to je da je ukinuo praksu koja je dotad bila dominantna, a to je da se u osvojenim zemljama još nastavi, da su ranije stanovništvo, ranije administracija ostavljena u službi, dakle raniji upravitelji su ostavljeni, raniji administratori su ostavljeni, a ostavljen je i jezik na kojima su oni u administraciji koristili. Pa je tako u Siriji i u Egiptu dominantan jezik bio grčki i on je ostavljen u administraciji, a u Mezopotamiji dominantan jezik je naravno bio pahlevi, odnosno srednjoperzijski. Abdul Malik je to sve dokinuo na taj način da je uveo arabizaciju uprave. To znači da su u principu svatko koji je u toj državi htio raditi u administraciji, a to su naravno bili državni poslovi koji su bili omogućavali jednu ekonomsku ipak sigurnost, svako je u toj administraciji morao naučiti arapski jezik, jer je arapski jezik sad postao jezik države. I to će naravno kroz stoljeća dovesti do toga da je u principu ogromno područje i ovo, dakle Mezopotamije,
i Levanta kao najprije arabizirano, onda nakon toga Sjeverne Afrike i na koncu Egipta. Činjenica da je arabizacija u nekim krajevima tekla puno brže je naravno činjenica da su rani jezici u tim zemljama bili semitski jezici, pa je prelazak s jednog semitskog jezika na drugi nije bio toliko problematičan. Naravno, to je slučaj sa ovim, na primjer, Levantom i također na području sa Sjevernom Afrikom, jer je Sjeverna Afrika bila jednim dijelom semitizirana mnogo ranijom kolonizacijom Feničana. Ona je išla naravno nešto malo sporije u Egiptu, ali je i Egipat naravno u narednim stoljećima arabiziran i postao arapska zemlja. Oni naravno krajevima gdje je ranija civilizacijska baština bila puno jača, gdje je pisana kultura bila puno jača, a ona je bila nesemitska, arabizacija naravno nije nikad uspjela. Pa je takav recimo primjer Perzije, gdje arabizacija nije nikad uspjela, nego je unatoč dva stoljeća arapske vlasti perzijski jezik sačuvan, i da bi onda kasnije doživio svoju renesansu pod Rudakijem, Firusijem i tako dalje, o čemu će malo više biti riječi nekom drugom prilikom. Ovdje je recimo slika, srednja slika dolje, ima jedan, dakle, najbolji je jedan prikaz to što je značilo arabizacija uprave u vrijeme Abdulmalika. Naime, natpis je evo pisan na lijepom arapskom i na njemu se može pročitati, kaže: rob Božji, Abdul Malik, Amirul Mu'minin, dakle vladar vjernika, što je bila titula kalifa, Božja milost bila na njega, podignuje ovaj kamen i na kraju imamo zadnju informaciju da se nalazimo 109 milja od Damaska. Dakle, sve je vrlo lijepo napisano na lijepom arapskom. Ovakvi naravno miljokazi su bili postavljeni diljem države i to da su oni bili napisani na arapskom jeziku jasno pokazuje da je identitet države sada postaje sve više i više arapski i da se učenje arapskog sad postaje u principu imperativ. Dva papirusa koje ovdje imamo sa desne strane potiču jedan i drugi iz Egipta. Oni najbolje pokazuju što znači da isto tako ta arabizacija. Na lijevom papirusu imamo gore imamo grčki tekst, a dolje imamo, ispričavam se, gore imamo arapski tekst, dolje imamo grčki tekst. Dakle, prvo je administracija bila samo na grčkom, da bi onda na kraju bila uvedena dvojezičnost, dakle može se koristiti se i grčki, i arapski i grčki, da bi na kraju grčki jednostavno bio polako gurnut sa strane i sva administracija mora biti na arapskom. Ovo je desni još zanimljiviji, jer je čak na tri jezika. Gore imamo arapski, u sredini imamo grčki i dolje imamo koptski. Dakle, prvo možemo koristiti koptski i grčki u administraciji, onda možemo zajedno s arapskim, pa će na kraju arapski lijepo maknuti koptski i grčki i postati jedini jezik administracije. Ovo sve će naravno uzrokovati i veliki stupanj nezadovoljstva, prvenstveno među nearapskim stanovništvom. To nezadovoljstvo imalo više vidova. Kao prvo, bilo je vjersko nezadovoljstvo, jer su jedan dio onih koji su bili pristaše Hazreti Alija, dakle četvrtog kalifa, koji će biti poznati kao Alijeva stranka, odnosno kasnije biti poznati kao šijiti, iako šijiti u tom periodu još uvijek označava šijizam, je u to vrijeme još uvijek politički šijizam, dakle ideja po kojoj je kalifat pripadao i nakon Hazreti Alija pripada njegovim potomcima, dakle ono što nazivamo politički šijizam, nema još elementi onoga što će kasnije postati takozvani vjerski šijizam, to će tek kasnije se razvijati kroz stoljeća. S jedne strane imamo jako nezadovoljstvo u majarskom vlašću, dakle sa vjerskom, jer od ljudi koji prvenstveno od Alijevaca, odnosno Alijeve stranke, koji tvrdi da kalifat su u Majadi, da su u Majadi uzurpirali kalifat i da kalifat ne pripada njima, nego pripada Hašimijskoj lozi, a ne u Majadima. Oni će naravno imati taj jedan vid nezadovoljstva. Drugi vid nezadovoljstva biti će naravno nezadovoljstvo nearapskog elementa u državi. Dakle, nearapski element je bio nezadovoljan
jer će u toj državi, jer će u Amuetskoj državi protežirani biti biti Arapi, i Arapi će imati imati držati sve ključne pozicije, i naravno to je naravno izazvalo nezadovoljstvo od ljudi koji su prihvatili islam i zahtijevali su da po tome što su prihvatili islam, oni na neki način moraju biti jednaki Arapima. Zanimljiva jedna epizoda je od kada su neki Perzijanci došli, koji su primili islam, došli Hadžađu u majatskom upravitelju Iraka, koji je vladao Irakom na samom kraju 7. stoljeća. Pitali su ga da li mogu postati muslim, odnosno oni su htjeli primiti islam, pa su ga pitali mogu li primiti islam. On je rekao ne mogu primiti islam, jer da bi primili islam moraju prije toga postati Arapi. Jer je islam u to vrijeme još bio isključivo arapska religija i bio je element razlike između Arapa koji su vladali i pokorenog stanovništva u osvojenim zemljama koje su bile neke druge religije. Kada je jedan dio tog stanovništva htio primiti islam, kako kaže Hidžadž, moraju prije toga postati Arapi. Kako postati Arapi? Arapi mogu postati na taj način da postanu na neki način klijenti, arapska riječ je maula, odnosno plural mauali, nekog arapskog plemena. Dakle, na neki način oni se priključe arapskom plemenu kao takvi oni dobivaju na neki način jednu fiktivnu genealogiju gdje oni postanu dio tog plemena i u tom trenutku oni mogu postati muslimani. To je naravno zazvalo nezadovoljstvo među mauali, dakle među tim klijentima, i oni su pronašli jednog svog kandidata. Taj kalifat je bio Abul Abbas, dakle on je netko koji je imao čak i direktnu, tako kažemo, rodbinsku vezu sa Božim poslanikom, i on je, vidimo ga na ovoj jednoj puno, puno kasnijoj minijaturi, gdje su prikazani njegove pristaše koji su mu došli dati bejat, odnosno prisegu vjernosti u Kufu koja je u to vrijeme pala u njegovu vlast. Iskra revolucije je u principu zapaljena u Homenu, u današnjem Jordanu, ali je vrlo brzo ona se proširila na istok. Na istoku je jedan Perzijanac, Ebu Muslim Hurasanac, podignuo crne zastave. Te crne zastave su u principu simbolizirale osvetu, jer su oni u principu tvrdili da se osvećuju za ubojstvo Hazreti Huseina i da će oni u principu se osvetiti u Majadima, koji su oni tvrdili da su odgovorni, da su skrivili smrt Hazreti Huseina i uzurpirali kalifat koji je po pravu bio njegov kao potomku Hazreti Alija. I podigli su crne zastave, dakle zauzeli niz utvrda u istočnom dijelu carstva i započeli ono što se naziva Abbasidska revolucija. Abbasidsku revoluciju vodio je čovjek čiju glavu vidimo na desnoj strani, odnosno čuveni Abu Džafar Mansur. Glava koju vidite je bila glava njegovog spomenika u gradu koji je on dao izgraditi, a to je Bagdad, kasniji centar arapske civilizacije, koji je prije nekoliko godina bio jednostavno srušen. Još jedan dokaz toga koliko je Irak pati i koliko je ovo još jedan prikaz agonije Iraka, dakle da oni, neki od najvećih sinova Iraka, dakle utemeljitelj Bagdada kao najsjajnijeg dragulja islamske civilizacije, je evo tako morao završiti iz nekih političkih razloga. Dakle, agonija Iraka, Irak još uvijek čeka svoju kišu. Revolucija je bila u principu, je jedno vrijeme trajala, sve jedna i za drugom su polako utvrde padale pod vlast Abu Džafara i njegovog vojnog zapovjednika Ebu Muslima, i na kraju posljedica će biti abasijsko preuzimanje vlasti, njihovo konačno zauzimanje Damaska, masakr u majatske kuće, od kojih će se jedan član Abdurrahman prebjeći, uspjeti pobjeći preko Egipta i Sjeverne Afrike, i naći utočište u Španjolskoj, o čemu će malo više riječi biti sutra, i
imat ćemo u principu prvu fragmentaciju političke vlasti u arapsko-islamskoj povijesti, gdje će biti stvorena druga, gdje će biti stvorena druga država, neprijateljska prema središnjem Abbasijskom kalifatu, a to će biti Umajatski emirat u Španjolskoj. Abbasidi će naravno stvoriti ono što nazivamo klasičnom arapskom civilizacijom, grad koji je Abu Džafar Mansur kao drugi kalif te dinastije izabrao da bude novi centar države, bio je grad kojemu je on dao ime Medinatu Salam, odnosno grad mira, ali je puno poznatiji po lokalnom perzijskoj riječi za taj lokalitet, koja doslovno znači Bog je dao, čak i mi to prepoznajemo u našem jeziku, a to je naravno Bagdad. Bagdad nije naravno izabran slučajno, na tom mjestu gdje je podignut Bagdad postojali su raniji veliki centri, postojali su Seleukija, prijestolnica Seleukida, i Ktezifont, prijestolnica, perzijska prijestolnica iz vremena Sasanida. Dakle, to je nešto to je mjesto gdje je na Tigrisu, ali gdje je jako pogodno mjesto za izgradnju grada, i grad koji će oni graditi biti će u principu centar abasijske civilizacije. To je, evo gdje vidimo Kalifsku palaču u kojoj su dolazile delegacije iz diljem svijeta. To je naravno grad poznat po čuvenoj kući mudrosti, odnosno Bejt el-Hekme, gdje su se navodno bila, za koje možemo, neki joj nazivaju naravno prvom akademijom, znanstvenom akademijom, što u principu ona nije bila, ona je bila, da tako kažemo, nije čak ni bila nekako mjesto prevoditeljske djelatnosti, o čemu se kao što također često malo pogrešno kaže, ona je bila u principu, da tako kažemo, velika gradska knjižnica, gdje su se stvarno čuvale ogromne količine knjiga koja je u principu jako pomogla ono što se naziva veliki prevoditeljski pokret, gdje su prevođena djela sa grčkog prvenstveno, sa perzijskog i niza drugih jezika, prevođena na novi veliki jezik civilizacija, to je bio arapski. Jedan prikaz ovdje vidimo na desnoj strani, jedan prikaz iz jednog bizantskog rukopisa, gdje je prikazan car Teofil koji prima arapsku delegaciju i daje im nekakav rukopis. To možemo vidjeti kao ilustraciju onog čuvene priče da je navodno da su neki abasijski kalifi, počeši od naravno Mamuna, a kasnije i njegovi nasljednici, znali čak prijetiti bizantskom caru, zahtijevali od bizantskih cara da im daju rukopise nekih djela koje su oni smatrali, grčkih djela koje su oni smatrali jako bitnima, a ako bi recimo bizantski car to odbio ili zahtijevao neke posebne visoku cijenu za to, onda bi navodno čak i kalif prijetio ratom. Dakle, tolika je bila želja da se domogne nekih rijetkih rukopisa. O tome je malo više riječi sutra. U ovo vrijeme nastaje i veliki kulturni pokret poznat pod imenom šubizam. Riječ šub na arapskom znači je plural i znači narodi. Riječ je izvedena iz 13. ajeta sure Hudžurat, gdje se kaže وَجَعَلْنَكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلْ لِتَعَارَفُ. Dakle, mi vas stvaramo i na narode i plemena vas dijelimo da biste se upoznali. U ovom kuranskom ajetu se kaže da su u principu u islamu svi narodi jednaki i da su ljudi podijeljeni u narode i plemena, jednostavno zato da bi mogli lakše komunicirati, da bi se mogli bolje upoznati, ali da nema prednost, da Arapi nemaju prednost nad nearapima. I činjenica je da je jedan od faktora koji su omogućili Abasijsku revoluciju bio da su nearapski narodi, nearapski elementi u državi, smatrali da su u vrijeme Umajada oni nearapi građani drugog reda i da se u državi protežiraju Arapi. Abasijska revolucija sa druge strane je uništila nade mnogih. S jedne strane uništila je nade Alijevaca, jer nisu Alijevi potomci, odnosno nisu Alijevi potomci došli na vlasti bili kalifi, nego su to bili Abasidi. Dakle, njih su iznevjerili, ali su iznevjerili u jednu ruku i druge nearapske narode, jer iako je
na neki način su oni malo ipak sad bili jednaki s Arapima, činjeni se da je ipak i dominantna struktura te države bila ipak još uvijek arapska. Još i ovo postaje jasnije ako vidimo da je promjena prijestolnice iz Damaska u Bagdad automatski promijenila os države, gdje sada država i sa Levanta, os države se polako pomiče u Mezopotamiju. A to da se os države pomiče u Mezopotamiju znači da je u državi, da je država, središnje države puno bliže ovom jačem nearapskom, odnosno perzijskom elementu. I to će naravno djelovati u tome da perzijski element postaje u toj državi sve jače, što se vidi u državnim tradicijama, u većem interesu za perzijsku predislamsku baštinu itd. itd. Ali činjenica je da su veliki dio tog stanovništva u ovom jednom multikulturnom carstvu kao što je bilo Abasijsko carstvo, se osjećao da su građani drugog reda, prvenstveno Perzijanci. Jedan od najpoznatijih pjesnika u ovo vrijeme, arapskih pjesnika, kažem arapski zato što je pisao poeziju na arapskom jeziku, koji je bio perzijskog podrijetla, Bashar ibn Burd, kaže u jednoj svojoj pjesmi: imali zaslanika koji će objaviti svim Arapima. Ja sam osoba visokog staleža, iznad svih drugih. Hozro je, dakle, sasanitski vladar, je djed preko kojeg ja polažem pravo na prednost. A Sasan, kvenje sasanitske dinastije, mi je otac. Nikad moj otac nije pjevao pjesme deva iz šugavih zvijeri, niti probadao gorki kolocint iz puge gladi, niti iskopao guštera iz zemlje i pojao ga. Ovdje imamo niz, dakle, autor doslovno niže perzijske, ono što će u kasnim stoljećima biti perzijske stereotipi o Arapima. Naime, Perzijanci su imali veliku civilizaciju predislamsku, što niko naravno ne spori, koja tisuću godina je i više od tisuću godina postojala prije islama, i držali su da su oni u principu da je nepravedno, da oni koji su poraženi od Arapa, da su, kao prvo, smatrali su nekakvom općenito nepravdom da oni budu poraženi koji su imali tako veliku civilizaciju, ali kad su sad već poraženi da budu građani drugog reda. I tu naravno imamo ono što korijen onoga što se u principu među Perzijancima postoji do danas, a to je jedan šovinistički, čak i rasistički odnos prema Arapima, gdje oni na sebe gledaju kao na jednu urbanu civilizaciju, kao na visoku civilizaciju, dok su Arapi ljudi pustinje, nomadi, beduini, dakle bez nekakve visoke civilizacije. I upravo ovdje vidimo, dakle, Arapi pjevaju pjesme deva iza zvijeri, dakle, Arapi gone deve i pjevaju pjesme kojima u principu goniči deva pjevaju. Oni će ubrati kolocit, jer to je jedino nekakvo jelo koje u pustinji mogu negdje pronaći i jesti ga. I još treća, još najgora, koja će često biti čist topos u perzijskoj, dakle, antiarapskoj nekakvoj propagandi, da Arapi jedu guštere. Dakle, nešto čega se civilizirani Perzijanci gnušaju, da bi neko tako nešto gmazove jeo. Arapi, naravno, kako u pustinji nema ničega drugoga, oni će uzeti guštera i pojesti ga. Dakle, to je čitav niz uvreda na račun Arapa, koji sada u to vrijeme, kako je šubizam postaje sve jači i jači, i oni, pjesnici, su sve slobodni i takve stvari javno govoriti. U jednoj svojoj drugoj pjesmi Bashar ibn Burd ide još puno dalje. Pa recimo, ta njegova mržnja prema Arapima, etnička, postane u principu mržnja prema vjeri koju su donijeli, prema islamu. On na neki način se tu poziva na svoju drevnu vjeru svojih predaka, na zoroastrizam. I onda, i naravno, kako zoroastrizam naravno je oko, ima taj kult vatre, koja gori na ovim tim oltarima vatre, onda on kaže u jednoj svojoj pjesmi: zemlja je tamna, a vatra svijetli, što je se otkad postoji. Dakle, koliko je vatra kao element velika, ali u drugoj ide još puno, puno, puno dalje. Pa kaže: Iblis je bolji od vašeg oca Adema, probudite se, o bando bludnika. Dakle, on za Arape ovdje naziva čak bandom bludnika. Iblis je od vatre, Adem od gline, a zemlja nije iznad vatrenih nebesa. Dakle, onda na neki način hoće reći da je Adem kao prvi čovjek stvoren od gline, a on je kao
slijedi vjeru svojih predislamskih zoroastrijskih predaka i kaže da je vatra bolja od gline, jer je vatra kao čišća od gline. Zanimljivo je da stoljećima kasnije, u 17. stoljeću, veliki šijijski autoritet Behauddin Amili, jednom kad su čitali Bašara ibn Burda na nastavi, jedan učenik ga je pitao je li Bašar u pravu kad kaže da je vatra bolja, odnosno plemenitija od gline. Na što je Behauddin rekao ne, da je Bašar bio u krivu, jer da je upravo glina plemenitija od vatre. Jer glina je nešto što se može oblikovati i što kad se oblikuje daje nešto. A vatra gori, ali kada izgubi pogonsko gorivo, prestane goriti i nestane. Dakle, vatra je nešto što postoji, danas sutra ne postoji. Dok je glina nešto što kad se oblikuje, onda to postoji. I dakle, on kaže da je u principu u krivu, da je Bašar potpuno u krivu, jer da je glina plemenitija od vatre. I na druga, recimo, epizoda također vrlo zanimljiva je da je jedan od najboljih prijatelja najpoznatijeg abasijskog kalifa, poznatog je spričao 1001. noći, Harun al-Rashid, njegov poznati prijatelj je bio Džafer Barmekid. Barmekidi su bili stara perzijska dinastija, izvorno zoroastrijska, koja je primila naravno islam, a najpoznatiji bio Džafer, koji je u principu bio vezir, da tako kažemo, Haruna, i njegov dvorski zapravo prijatelj. I puno ima tu, naravno, folklor je puno toga dao tu, čak i nekakve homoerotske epizode između njih dvojice, ali to su stvari koje nas trenutno ne zanimaju. Ali navodno je ima jedna epizoda gdje je poznati arapski jezičar Asmaj navodno recitirao jednu pjesmu u kojoj, odnosno Asmaj bilježi da je u jednom svojem dijelu, da je jedan arapski pjesnik na dvoru Haruna Rashida citirao jednu dugu arapsku kasidu u kojoj on u stvari opisuje devu i veliča devu. I naravno Džafer kao Perzijanac njemu je to dosadno jer je pjesma bila, kasida bila jako duga i on njemu je pričao devi kao arapskoj životinji jako dosadno i onda on jednom trenutku kaže pa koliko ćeš nam još dosađivati pričamo devi. I u tom trenutku navodno je Harun al-Rashid kaže ušo ti Persijanče jer zapamti deve su slušile carstvo Kisre. Dakle, carstvo perzijskog vladara su slušili upravo te arapske deve, tako da ti bolje ušuti, jer mi smo pokorili tebe, tako da bolje pazi što govoriš. Šubizam je naravno morao rezultirati arapskim odgovorom. Taj arapski odgovor će preuzeti nekoliko ljudi, recimo među njima biti će Džahiz, ali najpoznatiji od njih je recimo Ibn Kotejba, koji piše jedno djelo koje se doslovno zove Izvrsnost Arapa, gdje navodi da su Arapi u principu superiorni svim, kao prvo, superiorni svim ostalim narodima u svim stvarima koje rade. Kao prvo imaju znanja koje drugi narodi nemaju, zvijezdoznanstvo, poznavanje botanike i zoologije, poznavanje genealogije koje je puno, puno detaljnije i puno dalje ide u prošlost od svih ostalih naroda. Dakle, to su stvari koje u principu poezija, dakle, to su sve u principu stvari kojima su Arapi superiorni. Ne samo u tim stvarima, da tako kažemo, nego i u principu naukama. Da početku drugog dijela knjige koja se bavi arapskom znanošću, kaže doslovno postoje dvije vrste znanja. Jedna je islamska, proizvod muslimanske religije arapskog jezika. Uključuje pravnu znanost, gramatiku i proučavanje poetike. Ovo su polja specifična za Arape. Ne Arapi ih mogu savladati samo uz učenje i papigarenje. Samo Arapi posjeduju sjaj i slavu razvijanja istih. Druga je prastaro znanje koje je zajedničko svim narodima. Bog je dodijelio Arapima udio u svakom polju kojeg sam svjestan, dok u nekima posjeduju znanje bez premca. Dakle, Izvrsnost Arapa je jedno jako zanimljivo djelo, vrlo puno govori o kulturnoj povijesti tog vremena, gdje on u principu kaže da su svemu Arapi superiorni ne Arapima. Čak i učinjeni se recimo da jedu kako jedu, jer Arapi jedu desnom rukom, kako je to činio poslanik, dok recimo Perzijanci jedu priborom, dakle vidjecom i nožem. Što dok on kaže, a on kaže ne samo da je jedenje rukom vjerski
bolje, jer je tako jeo poslanik, nego je čak i, kaže, hrana je, čak je hrana ukusnija ako se jede rukom, ako se ne jede priborom. Dakle, apsolutno svemu što Arapi rade, Arapi to rade superiornije. Ovakva dijela, naravno, nastaju kao arapski odgovor na šubizam, kao pokušaj konsolidacije arapskog jednog specifičnog arapskog identiteta koji se u to vrijeme razvija protiv svih izazova. Nova velika promjena koja u ovo vrijeme se dogodi je bila je 751. godine. 751. godine došlo je do sukoba između dakle, Abbasijskog kalifata i Tang Kine, dakle Kineskog carstva. U toj bitci, što je zanimljivo, osim što je naravno to bio veliki sukob, ta dva velika euroazijska carstva, Abbasijskog kalifata i Kine, zanimljivo je da se prvi put kao jasan, kao novi politički faktor pojavio Turci. Bitka se nalazi bitka je bila na području današnjeg Kirgistana i o njoj kirgijska usmena epika jako puno govori. U bitci kod Talasa Turci, u to vrijeme naravno koji su još bili šamanisti u to vrijeme, su bili na strani Abbasijskog kalifata. Upravo ta činjenica će polako djelovati na to da Turci polako, prvenstveno koji su prije poznati kao sjajni ratnici i koji će kalifi upravo dovoditi, uzimati kao, naravno kao robove i dovoditi ih kao sjajne ratnike, postaju sve jači faktor. Dakle, s jedne strane imamo i Perzijance koji se pokušavaju reasertirati svoju kulturni, kako oni vide, kulturnu dominaciju, pozivajući se među ostalog i na predislamsku svoju baštinu. A s druge strane imamo Turke koji zbog toga što turski vojnici u kalifskoj službi postaju sve jači politički faktor, počinju već politički djelovati u samoj državi. To je dovelo do toga da su oni postali toliko snažan faktor u državi, u samom Bagdadu, u centru države, dakle kao kalifova tjelesna straža, da je jedan među njima, jedan abbasijski kalif, Mutawakil, čak bio prisiljen osnovati novu prijestolnicu u Samari, u Iraku, upravo zbog toga da se na neki način makne iz Bagdada, jer su Bagdad počeli previše turski vojnici kontrolirati i da bi jednostavno on imao svoj mir i da bi mogao na neki način kao kalif vladati bez da ga oni svemu kontroliraju, je morao čak premjestiti prijestolnicu u Samaru. Oni postaju sve jači faktor i neki među njima počinju već koji će postati veliki vojskovođe, će čak uspostavljaju vlastite dinastije koje postaju nasljedne dinastije u nekim zemljama. Pa je tako recimo čuveni Ahmed ibn Tulun će osnovati svoju dinastiju u Egiptu. Poznata ima recimo Tulunska džamija, koju ćemo nešto malo više reći sutra u Kairu, ibn Tulunova džamija. Dakle, oni već u samom Egiptu osnivaju svoje dinastije. U ovo vrijeme, dakle sad smo već u 9. 10. stoljeću, abbasijski kalifat je sad već kalifat samo nominalno. Dakle, u principu kalif i dalje postoji, on je dalje nominalno vladar svih muslimana i ima sve epitete koje jedan kalif treba imati, iako u to vrijeme Abdurrahman III. Se u Španjolskoj već proglašava kalifom. Tako da već sada imamo dvojicu kalifa. U to vrijeme nastane niz drugih dinastija. Jedni među njima, na primjer Hamdanidi, dakle jedan ogranak arapskog plemena Taglib, formiraju svoju državu na području sjeverne Mezopotamije, gdje će imati svoje centre, dakle u Mosulu i u Halepu. Ovdje desno što vidimo gradsku citadelu Halepa, za koju ste naravno u proteklim godinama mogli vidjeti koliko je bila uništena za vrijeme rata u Halepu. I polako počinju uspostavljati niz država koje u principu samo nominalno priznaju vlast abbasijskog kalifa u Bagdadu, koji postaje zapravo sad samo igračka u rukama turskih vojnika. Hamdanidi su također bili i vjerski drukčiji, oni su bili 12-jamski šiiti. Od njima malo više riječi u subotu ili nedjelju. A jedna druga dinastija, koja u to vrijeme također postane sve moćnija, su bili Fatimidi. Dakle, odnosno obejdijska porodica, koja nazivamo ih Fatimidima, budući da tvrde, da budući da su imaju njihovo
vas da genealogiji tvrde da potječu u principu od Hazreti Huseina, dakle oni na taj način su tvrdili da onda njima pripada legitimna kalifska čast. Nastaju prvo kao jedan politički entitet u Sjevernoj Africi, oko Tunisa, da bi se s vremenom zauzeli ogromna područja, dakle zauzeli Egipat, u kojemu će uspostaviti novi veliki centar, Fustat, i zauzeti ogromna područja Levanta i Hidžaza. Ono što je također još zanimljivo reći je da je uz osnivanje 969. godine Fatimidi su osnovali Kairo. Novi veliki centri sad postaju, dakle ne više Bagdad više nema toliko dominantnu ulogu, nego sad polako se pojavljuju, kažem, novi centri. Jedan od njih, kažem, biti će Kairo, koji će kasnije u jedno vrijeme biti koji će kasnije i 2,5 stoljeća biti čak i prijestolnica kalifata, nakon što će Abbasidi oni se skloniti, nakon što će biti posljednji abbasidski kalif, neposljednji, dakle posljednji prije pada Bagdada, biti protjeran iz Bagdada, i čak će uspostaviti kalifat u Kairu. Dakle, Kairo postane, vidimo ovdje fatimitsku dakle, etapu izgradnje velike askarske džamije, i vidimo ovdje u minijaturi prikaz čuvenog ovog fatimitskog kalifa al-Hakima bi Amrillah, kojega druzi smatraju Božom inkarnacijom. Dakle, nove političke sile se pojavljuju i postaju sve veći izazov za abbasidske kalife, pogotovo zato što su Fatimidi bili ismailijski šiiti, i dakle, abbasidski kalif se sada na neki način kao nekakav bastion obrane sunitskog islama se sada nalazi okružen sa svih strane neprijateljima. Kao jedna nekakva nova sila koja se pojavljuje u ovom trenutku, koja će na neki način opet kalifu, odnosno sunitskom islamu, dati nekakav novi polet, bili su Seldžuci. Dakle, jedan ogranak oguskih Turaka nazvan po svom pravcu Seldžuku, koji je primio islam i koji će u samo nekoliko desetljeća njegovi potomci, poput Tugrula, Malik Šaha ili Alparslana, zavladati u principu čitavom prednjom Azijom, dok će Alparslan pobjedom nad Bizantnicima kod Manzike 1071. u principu otvoriti vrata turskom prodiranju u Anatoliju, čime će zapravo započet proces turcifikacije i islamizacije Anatolije. Puno je značajnije, recimo, za arapsku povijest Malik Šah, koji je u principu 1055. godine oslobodio Bagdad od vlasti šijitskih bujida, koji su u to vrijeme vladali Bagdadom, i na taj način u principu, dok je kalif bio njihov taoc, i na taj način on od kalifa dobiva titulu sultana nad sultanima. I na neki način vidi, dakle, na taj način su u principu Seljuci kao jedan turski, nearapski element u stvari dali abbasijskom kalifu neku novu silu. Upravo u ovom periodu vidimo je taj jedan posljednji praplamsaj, ono što nazivamo klasična abbasijska civilizacija. Dakle, ovo je vrijeme u kojemu Hariri iz Basre piše svoje makame, o kojima će više biti riječi tijekom vikenda. Ovo je vrijeme čuvenog Bagdada iz priča iz 1001. noći. Dakle, ovo je vrijeme Arapa kao velikih moreplovaca, kao istražitelja, kao istraživača, kao znanstvenika, kao onih koji eksperimentiraju. Dakle, iako imamo vrijeme političke fragmentiranosti, vjerskih sukoba, dakle, pojave militantnih redova, pogotovo među ismailijskim šijitima, poput Asasina, činjenica je da intelektualno ovo je islamski svijet i dalje arapski kao mediji na kojem oni djeluju, i dalje je vrlo bogat, i dalje
se na tom jeziku pišu velika dijela. Dakle, ovo je jedan period one jedne klasične, što nazivamo klasičnom baskijskom civilizacijom. Sve one priče o Bagdadu i pričama iz 1001 noći možemo nekako smjestiti u ovaj period. Naravno, sve je ovo završilo kada se pojavljuje nova opasnost na istoku, a ta opasnost se naravno zove Džingis Khan. Sam Džingis Khan naravno je puno... puno gradova na istoku uništio, poput velikih gradova poput Samarkanda, Buhara i tako dalje. Ali naravno biti će upravo njegovi potomci, a pogotovo njegov unuk Hulagu koji će doći pred vrata Bagdada kao prijestolnice kalifata. Ovo je naravno vrijeme križarskih ratova, o kojima će više biti riječi sutra, kada u principu postoji jedna koalicija između križara koja u stvari predstavlja papa i Mongola, i oni u principu na neki način pokušavaju napraviti nekakvu koaliciju. Koaliciju, dakle, protiv Abasijskog kalifa, i to je u principu na neki način imalo kao jedan od vidova toga biti će i priča ova o Hulagu. Hulagu je naime za kojeg inače kažu da je bio inače vrlo obrazovan čovjek, prosvećen duh, čiji su nekoliko žena bile nestorijanske kršćanke i po njima je i bio imao tu vezu, dakle ostvario je tu vezu sa križarima i sa papom. Drugi arapski povjesničari kažu da je na bojnom polju bio krvoločna zvijer, kao i svi Mongoli. To je naravno dio i naravno te arapske animalizacije Mongola, gdje ih prikazuju kao divlje osvajače, što oni nesumnjivo jesu bili, ali u jednom trenutku kada je posljednji kalif u Bagdadu al-Mustansir odbio platiti danak, on je u principu odgovorio time da je provalio Mezopotamiju i započeo opsadu Bagdada. Opsada Bagdada je trajala vrlo kratko, ako se ne varam, nekih 13 dana, i posljedica je bila 10. veljače 1258. godine mongolska vojska je ušla u Bagdad. Broj mrtvih se naravno koji je ostavila mongolska vojska nikad neće znati. Brojke koje donose neki arapski izvještaj tog vremena su vjerojatno preuveličane, ali ne su njima bile velike. Po legendi prvi put po legendi Tigris je dva put bio obojan. Prvi put bio je obojan u crvenu boju, i to je bilo od krvi ljudi koji su bili pobacani u Tigris, a drugi puta on je bio obojan u crnoj boji, i to je bilo od tinte koja je od milijuna rukopisa koji su bili pobacani u Tigris, koje je mongolska vojska jednostavno pobacala u rijeku. Zanimljivo je da, evo ga, da spomenemo da ovo nije prvi pad Bagdada, naravno Bagdad će još puno puta pasti kao grad i biti žrtva opsade. Onaj posljednji pad Bagdada bio je naravno onaj pad 2003. kad je pao u ruke koalicije. U Bagdadu postoji jedna ulica, takozvana Mutanabijeva ulica. Naravno, Mutanabije, njemu će više biti riječi tijekom vikenda, najveći arapski pjesnik. Ta ulica se ne zove bez razloga tako, ona se zove Mutanabijeva ulica jer je upravo bila ulica poznata po tome što su bagdadski ulični prodavači knjiga ondje djelovali. Oni u principu, cijela ulica je bila ulica prodavača knjiga, gdje je čovjek mogao lijepo šetati ulicom i gledati knjige koje se prodaju na ulici i jednostavno kupiti knjige i napraviti neku svoju privatnu biblioteku. Kao što vidite po ovoj vijesti iz New York Timesa, 6. ožujka 2007. ondje je eksplodirala bomba upravo u toj ulici i 20 ljudi je ubila i 65 ranila. Upravo zbog toga, kaže, nastala je i ova slika na lijevoj strani, koja kaže Jara Nahru Aswadan Milhibr. Dakle, rijeka je tekla crnom od tinte.
Dakle, to je, ovo je, ovom tužnom slikom završavamo prvi dio naše radionice, zato što je, kažem, ona se više bila usidrena u ovom klasičnom periodu. Na kraju ćemo radionice reći da li uopće postoji ovaj postklasični period, ili možemo jednostavno reći da je podijeljena na klasični i postklasični, u principu arbitrarna, i o tome malo više riječi u nedjelju. Ali budući da je ovo kraj, malo tužni kraj klasične arapske, da tako kažemo, klasične arapske civilizacije sa padom Bagdada, ja završavam današnju prezentaciju i otvaram, nadam se da imam nekih pitanja. Pa evo, slobodno. Dakle, ako itko ima pitanje za naše predavača, neka slobodno se javi, može dignuti ruku tamo u chatu. A može odmah uključiti mikrofon. Izgleda da nema pitanja. Dobro, ovo je tek prva radionica od sveukupno četiri, tako da vjerujem da će se našim sudionicima cijeli koje pitanje sljedećih dana. Edine, imaš još možda koju završnu riječ? Pozivam vas sve na sutrašnju radionicu, gdje će više biti riječi o, dakle, biti će više riječi o nekakvim umjetnostima, o likovnoj umjetnosti, o glazbi i tako dalje, i o utjecajima njih na srednjovjekovnu Europu. Tako da pozivam, mislim da će tema biti zanimljiva. A također i dvije kasnije teme koje će biti više vezane uz arapsku pisanu kulturu. Tako da pozivam vas sutra u isto vrijeme. U redu, Edine, zahvaljujem se na izvrsnom predavanju. Dakle, kao što se čuli od našeg predavača, sutra nastavljamo isto s početkom u 6 sati, a u subotu i nedjelju, kao i do sada, predavanja će biti u 5 sati. Ovim putem vas sve pozdravljam. Zahvaljujem vam na vašem interesu i na vašoj suradnji. Odmah večera će biti dostupna snimka radionice na našim stranicama, na YouTube-u, pa i na stranicama Facebook i Facebook grupi. Toliko o tome za sada. Još vas jednom pozdravljam. Sve, doviđenja i vidimo se sutra.